Ivana Brlić-Mažuranić Čudnovate zgode Šegrta Hlapića Malim čitateljima Ovo je povijesto čudnovatu putovanju Šegrta Hlapića. Hlapić je bio malen kao lakat, vesel kao ptica, hrabar kao Kraljević Marko, mudar kao knjiga, a dobar kao sunce. A jer je bio takav, zato je srečno isplivao iz mnogih neprilika. Hlapićevo putovanje bilo je isprva tako lako kao dječja igrarija, pa će čitatelji na početku ove knjige reći što će Hlapiću tolika mudrost i tolika hrabrost na ovako laku putovanju? Zar on treba toliku hrabrost da povede upregnutog magarca na uzdi? Ili treba svoju mudrost da traži izgubljene guske? No, poslije je Hlapićevo putovanje bivalo sve teže i opasnije, kako to već češće biva. Pa kad čitatelji ugledaju malog Hlapića u velikoj pogibelji i teškim neprilikama, reći će oni, zaista je dobro učinio Hlapić, što je za svaku sigurnost ponesao sa sobom puno dobrote, mudrosti i hrabrosti, kad se u ranu zoru odputio u svijet. Pa... Upravo zato svršilo se na koncu sve onako kako je najbolje bilo. No, zato ipak neka nitko ne pobjegne od svoje kuće. Nikomu nije tako zlo kako je bilo hlapiću kod majstora Mrkonje. A Bog zna bili svaki bio takve sreće na svom putu kao hlapić. Čudit ćete se i onako da se i po njega sve tako dobro svršilo. Sjednite dakle na prag i slušajte. Kod majstora Mrkonje. Jedan. Šegrt Hlapić. Bio je neki mali postolarski šegrt koji nije imao ni oca ni majke. Zvao se Hlapić. Hlapić je bio još malen kao lak, ta veseo kao ptica. Cijeli je dan sjedio u podranim hlačama i crvenoj košulji na malom postolarskom stocu koji je imao tri noge i cijeli je dan zabijao klince u čizme i šivao cipele. Cijeli je dan fučkao i pjevao kod posla. Hlapićev gospodar zvao se majstor mrkonja, a bio je zao i strašan. Tako je bio velik da mu je glava sezala do stropa u njegovoj maloj sobi. Imao je kuštravu kosu kao lav, a duge brkove do ramena. Njegov glas bio je tako jak i krupan kao u medvjeda. Majstor mrkonji dogodila se jedan put u životu velika žalost i nesreća, pa je od onda bio vrlo tvrda srca. Kakva se nesreća dogodila majstor u mrkonji, to će se istom mnogo kasnije iz ove knjige saznati. Majstor Mrkonja bio je dakle tvrda srca i vrlo nepravedan, pa je psovao i vikao na hlapića kad god je bio zlovoljan. Majstorica je bila jako dobra i njoj se dogodila ista žalost kao i majstoru Mrkonji. No ona je od toga doba postala još bolja i imala je vrlo dobro srce. Hlapića je jako voljela. Ali se i ona bojala majstora Mrkonjem, kad god bi nosila hlapiću svježa kruha, uvijek ga je skrivala pod pregaču, da majstor ne vidi. Jer je majstor zapovjedio da se hlapiću daje onaj tvrdi stari kruh. A majstorica je znala da hlapić rado jede meki krušac. Hlapić je imao samo jedne podrane hlače, još jedne koje mu je majstorica načinila od zelenoga suknam. To je sukno ostalo od majstorove zelene pregače. Pa je majstor zapovjedio svojoj ženi da načini od toga hlapiću hlače. Hlapić je imao u tim hlačama tako zelene noge kao zelena žaba, pa ih nije rado nosio, jer su mu se drugi šagrti rugali. Majstor Mrkonja je zapovjedio da ih mora nositi u nedjelju, Hlapić je bio uvijek dobre volje, pa kad je vidio da mora nositi te hlače, počeo se i sam šaliti. Kreketao je kre, kre, kao žaba, kad god je obukao zelene hlače. Kad su vidjeli drugi šegrati da se hlapić šali, nije su mu se više rugali, nego su se igrali s njime u nedjelju i vrlo su ga voljeli. Samo majstor Mrkonja nije smio vidjeti da se hlapić igra, jer bi ga on odmah otjerao kući. Tako je živio hlapić kod majstora Mrkonje i nije mu dobro bilo. Ali on bi ipak bio bog zna kako dugo tamo ostao da se nije dogodilo nešto što je hlapića odveć ražalostilo. 2. Čizmicem neki bogati gospodin naručio je kod majstora mrkonje čizmice za svoga malog sina. Čizme su bile vrlo lijepe. Njihove šare sjajele su se kao sunce. Sam hlapić zabijao je klince u te čizme. No kad je gospodin došao sa svojim sinom po čizme i kad je sin obuo čizme, bile su one na nesreću pretjesne. Zato gospodin nije htio čizme uzeti niti platiti, pa se majstor mrkonja popravdao s njim. Gospodin uza sve to nije htio uzeti i platiti čizme. Kad je onaj gospodin otišao, počne majstor mrkonja bješnjati i vikati na hlapića. Ti si nevaljalče to skrivio, ti ljenštino, ti ništarjo, ti si kriv da su čizme tjesne strašno je vikao mrkonja. Onda uhvati one čizmice i izbije hlapića sa čizmicama po leđima. To je bilo odviše nepravedno, jer je majstor sam krojio čizme, pa hlapić nije bio kriv što su bile pretjesne. No, kad je majstor mrkonja bio ljutit, onda nije znao što je pravo, što krivo. On dakle izbije hlapića čizmicama po leđima, baci čizme u kut i reče svojoj ženi. Sutra ćeš ih u vatru baciti, neću više da vidim tih čizama. Onda se okrene kao lav prema hlapiću i zgrozi mu se svojim velikom šakom i gromkim glasom. Čizme će izgorjeti, a ti ćeš mi ljenština još platiti za njih. To je značilo da će hlapić još dobiti batina, radi tih čizama. Kad je hlapić na večer toga dana išao spavati, nije on ni fućkao ni pjevao kao obično, nego je nešto razmišljao. Hlapić je spavao u kuhinji na podu kraj štednjaka. Tamo je imao jednu tvrdu slamnjaču, poderan gunj i komadić svijeće utaknut u jednom krumpiru, jer nije imao svijećnjaka. Legne dakle hlapić na svoj slamnjaču, Ugasne svijeću koja je još malo virila iz krumpira i počne razmišljati. Mislio je hlapić, mislio, a onda odlučio da će u noći pobjeći od majstora mrkonje i da će otići u svijet. Premda to nije bilo tako lako, a bilo i pogibeljno, ipak je hlapić to izveo. Što god šegrat može da zamisli, to može i izvesti tri, bijeg. U noći, kad je već sve tvrdo spavalo, ustane hlapić. Oko njega bilo je tamno kao u zatvorenoj škatulji. Tiho kao miš izađe hlapić iz kuhinje i uvuče se u radionicu. Tu je bila crna noć kao u zatvorenoj škatuljem. Kad je hlapić zapalio žigicu, počelo je po podu na sve strane nešto šuškati, pucketati i bježati. To su bili miševi koji su po noći griskali kožu. No hlapić se nije osvrtao na njih jer je imao još puno posla da se pripravi za putovanje. Najprije uzme hlapić komad stare hartije i veliku postolarsku olovku Onda sjedni na svoj mali stolac s tri noge i počne pisati pismom. Vi ste htjeli baciti u oganj čizmice. Meni je to žao pa idem u svijet da ih razgazim. Onda neće biti pretjesne. Budite bolji s vašim drugim šegrtom. Dajte mu više juhe i mekši kruh. Čizme ću vam vratiti. Hlapić to je hlapić vrlo dugo pisao jer nije bio baš osobito vješt u pisanju. Njegova slova bila su velika i grbava kao kruške. Kad je hlapić svršio to pismo, onda ustane vrlo tiho i prikopča pismo na pregaču majstorovu koja je visjela na zidu. Zatim sjedne i počne pisati drugo pismo. Draga gospojo, hvala vam na vašoj dobroti. Ja idem u svijet. Misliću ću na vas i pomagat ću svakome kao što ste i vi meni pomagali. Vaš hlapić. Onda opet ustane tiho i prikopča to pismo na pregaču majstoričinu. Majstoričina pregača visjela je također na zidu. Zatim uzme je hlapić svoju crvenu kožnatu torbu i počne u nju trpati sve što mu je trebalo za putovanje. Najprije metne unutra komad kruha i komad slanine. To je bila njegova večera od jučer, jer je hlapić bio jučer žalostan pa nije mogao večerati. U torbu metne je jedan modar rubac, pa jedno šilo, malo dretve i nekoliko komadića kožem. Hlapić je najme bio pravi mali postolar, a postolar ne može da bude bez šila i dretve kao vojnik bez puške. Zatim metne u torbu još svoj mali nož i bila je puna. Kad je to bilo gotovo, počeo se hlapić odjevati za put. Najprije uzme sklina svoje zelene hlače i obuče ih malo da nije zakreketao kad ih je obukao, tako je bio naučan na tu šalu. No, morao je šutjeti kao miš da se ne probudi majstor mrkonja koji je spavao u drugoj sobi. Zatim uzme hlapić konac i pokrpa lakat na svojoj crvenoj košulji, pa je obučem. Iz kuta uzme i one krasne čizmice radi kojih je jučer dobio batinam. Hlapić malo da nije zazviždao od veselja kad je obukao čizmice, tako su mu krasno stajale. No, da kako, da ne zviždati nije smio jer bi se majstor probudio. Zatim je Hlapić htio uzeti svoju kapu, no ona je bila sasvim poderana i zaprljana. Zato hlapić uze komad sjajne kože koja je ostala od čizmica i sašio te kože široku vrpcu oko kape. Lako je njemu bilo šivati kožu kad je bio postolar. Kapa se sada sjajila kao sunce i hlapić je metne na glavu. Tako je hlapić bio gotov za putovanje. Imao je na sebi zelene hlače, crvenu košulju, krasne čizmice, sjajnu kapu i crvenu torbu preko ramena. Izgledao je kao general nekakve čudnovate vojske. Onda se odšulja hlapić tiho, posve tiho iz radionice u dvorište. Na dvorištu bio je svezan pas bundaš, Hlapić i Bundaš bili su veliki prijatelji. Zato Hlapić i nije išao sada k njemu jer je znao da će za njim cviljeti. A Hlapiću je i onako bilo teško i žao ostaviti bundašam. Baš kad je Hlapić izašao na dvorište i razmišljao bili išao zagrliti Bundaša, počne majstor mrkonja u sobi kašljatim. Majstor je samo usnu snu kašljao. Greblo ga je u vratu jer je jučer odveć na hlapića vikao. Kad je hlapić čuo da majstor kašlje, bilo mu je strašno. Uplašio se jer je mislio da se majstor mrkonja probudio. Pježi sad hlapiću što brže možeš, reče on sam sebi. Brzo se provuče polje kroz velika kućna vrata, koja srećom nisu bila zaključana i bio je na ulici. Na ulici je bio još crn mrak, kuće su izgledale velike do neba, a hlapić je išao po ulici vrlo žurno. Nigdje nije bilo nikoga, svi su ljudi još spavali. Tako je pobjegao hlapić od majstora Mrkonje. Ivana Brlić-Mažuranić Čutnova te zgode šegrta hlapića Prvi dan putovanja jedan mali mljekar. Išao je hlapić, išao po mraku vrlo dugim ulicama, jer je grad bio velik. Već je bio prošao toliko ulica da ga majstor mrkonja više ne bi mogao naći. Još uvijek je išao hlapić, a onda je počeo svitati dan, pa nije bilo više tako tamnom u posljednjoj ulici grada susretne hlapiće je jednoga starca koji je na malim kolima i na malom magarcu dovezao mnogo posuda s mlijekom u grad kola i magarac bili su vrlo lijepi ali siromah starac bio je slab i pogrbljen starac je s kolima stao pred jednom trokatnom kućom koja je bila tako visoka da je na najviše njezine prozore još uvijek mjesec gledao kad je starac s magarcem stao pred kućom uhvatio on jednu posudu punu mlijeka i htjede je odnijeti u kuću no kako je bio slab potepe se na prvoj stubi te malo da nije pao počne jadikovati i sjedne na stube pred kućom. U to dođe hlapiću zelenim hlačama i crvenoj košulje, s krasnim čizmicama i sjajnom kapom. Kad ga je starac vidio, tako se začudi da je prestao jadikovati. Tjede, tjede, ja ću vam ponijeti mlijeko u kuću, reče hlapić. O, otkuda si ti? Upita djed čudnoga hlapića. Hlapić nije rado pripovijedao majstoru mrkonji, pa zato reče, ja sam Šegrad Hlapić, šalje me car da njegovu sinu razgazim čizme i ako treba kome pomoći u njegovu carstvu da mu pomognem. Starac je znao da se Hlapić šali, ali mu se tako svidio da je prestao jadikovati, pa će se i nasmijao. U koji kat treba odnijeti mlijeko? upita Hlapić, u treći kat reče starac. Hlapić je bio vrlo jak i uhvati tešku posudu, pa je odnese kao pero u kuću. Na stubama je bio još mrak. Dođe hlapić s posudom u prvi, onda u drugi, pa konačno i u treći kat. Treći kat bio je tako visoko da je tamo još mjesec gledao u prozorem. Na stubama bilo je sasvim tamno, a u mraku je ležalo na stubama nešto sasvim crnom. Samo su se dvije točke sjajale kao dvije crvene svijeće. To je bila da kako mačka, a njezune su se oči krijesile kao crvene svijeće. O, molim, reče hlapić mački, ja sam već donio mlijeko, samo mi izvoli pokazati put mačka, digne veselo rep i potrči pred hlapićem do jednih vratiju. Tu hlapić potraži zvono i pozvonim. Sluškinja otljuča vrata i otvorim. Kad je vidjela šarenoga hlapića, uplaši se sluškinja, vrisne u sav glas i pljesne rukama. Mačka se uplaši od njezinog vriskanja pa skoči lapiću na glavu, a sklave sluškin na rame i onda preko ramena plus ravno u lonac pun vode. Sad da je tko mogao vidjeti tu komediju. Mačka mi ja uči, voda štrca, lonac se kotrlja, hlapić skače da ne smoči čizmice, a sluškinja se smije tako jako da se tresu stakla na prozorima. O, o, smijala se sluškinja, kako si ti šareno čudovište, jesi li papiga ili djeto ili tko si? Vi se varate, gospojice, reče hlapić. Ja sam hlapić i nosim vam mlijeko. Starac je slab pa ne može po stubama, no bolje bi bilo da nijeste vikali. Sluškinja se sad još više smijala. Zatim uzme od njega mlijeko, a kad je hlapić s praznom posudom htio otići, uzme sluškinja svijeću i otprati ga po stubama dolje, jer joj se hlapić svidio. A zašto vi, gospojice, ne idete svaki dan same po mlijeko dolje? Kad možete sad meni dolje pratiti, možete i sami po mlijeko. Reče hlapić, starac je vrlo slab, pa ne može nositi mlijeko na treći kat. Sluškinja se zasrami što se nije sama to sjetila i obeća hlapiću da će ići od sada svaki dan sama dolje po mlijekom. Hlapić pak obeća da će joj za to donijeti cvijeća s putovanjem. Kad je Hlapić došao dolje na ulicu k starcu, umoli ga da mu dopusti i dalje raznositi mlijeko jer su kola bila još punam. Starac to jedva dočeka, a hlapić uhvati malog magarca za uzde i počne raznositi mlijekom. Pametni magarac znao je sam u koju kuću treba nositi mlijeko i sam je stao svakdje pred kućnim vratima. Hlapić se veoma čudio. Kako li je pametan magarac ju pitao je starca, zašto ljudi tako pametnu životinju nazivaju magarcem ili oslom? Starac je bio do duše vrlo star, ali ipak nije znao odgovoriti hlapiću na to pitanje. Kad sam se rodio, već su magarci imali to ime, reče starac. To hlapiću nije bilo pravo i požalio je što ne zna bolje pisati. Da znadem bolje pisati, napisao bih jednu knjigu o tom, da se te pametne životinje okrste ljepšim imenom, a ime magarac ili osao da se ostavi za one stvorove koji ga zaslužuju, reče hlapić. Međutim, se pametni magarac nije brinuo o tom kako ga ljudi nazivlju, niti o tom što govore hlapić i starac o njem, nego je stao i nadalje pred onim vratima gdje je trebalo. Lapić je svaki put uhvatio posudu s mlijekom i brzo kao vjetar trčao za stubem. Tako su kola bila začas praznam. Samo je ostala jedna mala posuda starcu za zajutrag. Starac se zahvali dobrom hlapiću i dade mu da se napije slatkog mlijeka. Zatim ode starac s magarcem i sa svojim kolima dalje, a hlapić ode svojim putem već bio bijeli dan još malo je išao hlapić a onda izađe iz grada i opet je još malo išao pa nije bilo više ni jedne kuće već samo velika polja grmlje drveće i dugačka cesta grad se više nije vidio hvala bogu reče hlapić i sjedne pod jedno drvom bio je tako dremovan jer je u noći malo spavao zato metne crvenu torbu pod glavu i legne u duboku travu. Trava je bila mekana, ali je ipak bilo dosta tvrdo na njoj ležati. Ipak hlapić usne slatko kao zec u travi. Neka samo spava, glavna je stvar da je majstor mrkonja daleko, a još je glavnije da hlapić ne zna koliko ga dobra, a koliko zla čeka na tom putu. Kad bi on to znao, ne bi tako mirno počivao. Dva. Velika se glava pokazuje u travi. Hlapić je spavao vrlo dobro i dugo u travi. Kraj njega je po cesti prošlo mnogo kola, mnogo seljaka i seljakinja. Konji su toptali po cesti, ljude razgovarali i vikali, kola su škripala, a guske što su ih se nosile u grad, gakale su. Hlapić je spavao i nije baš ništa čuo, kao da ima baz gušima. U visokoj travi nije ga nitko vidio. Tako je došlo i podne. Na cesti nije bilo već nikoga. Na jedan put počne se hlapić buditi. Čuje on kako se nešto vuče po travi, kako se šunja i šunja. Sve bolje i bolje čuje kako nešto tapka i tapka. A onda začuje već sasvim blizu sebe kako netko teško diše i duva. To mu je bilo čudnovatom. Hlapić je bio drjemovan pa nije još dobro vidio ni čuo. Zato se htjede malo podići da vidi što se to šunja i što to tapka u travi primječujući se sve bliže i bliže k njemu. U taj čas pokaže se iz trave sa svim blizu hlapiću jedna velika kuštrava žuta glava i isplazi naprama hlapiću dugačak i crven jezik. To je bilo zbilja vrlo čudnovato i dosta strašno. Možda bi se tko drugi uplašio, no hlapić samo skoči i zagrli onu veliku kuštravu glavu. To je naime bio njegov dragi pas Bundaš. Bundaš je za hlapićem utekao od majstora Mrkonje i tako je dugo njušio i tražio i trčao dok nije hlapića našao. Bundaš počne svojim dugim crvenim jezikom lizati hlapiću ruke, a hlapić ga je neprestano grlio i grlio. To je lijepo, dragi moj bundašu, govorio je hlapić. Onda se od veselja počeše prebacivati i kotrljati po travi kao dvije lopte. Kad im je bilo toga već dosta, reče hlapić. No, a sada izvoli sjesti pa ćemo objedovati. Bundaš je bio tako veseo da je samo skakao za muhama i skakavcima. Hlapić je sjeo na travo, izvadio iz torbe svoj kruh i slaninu i mali nož. Onda se prekrstio, skinuo kapu i počeo jesti. Jedan komad slanine metao je sebi u usta, drugi bacao bundašom bundaš je svaki komad dočekao u vazduhu i u isti čas progutao. Zatim je odrezao hlapić komad kruha sebi, a drugi bacio bundašu. Ščap, učini bundaši, kruha više nije bilo. Tako su hlapić i bundaš da kako dosta brzo svršili objed, a onda ustali i pošli dalje na put. Bilo je vruće, a cesta je bila dugačka, bijela i prašna. 3. Kuća s plavom zvijezdom Dugo su hlapić i bundaš veselo išli po cesti, no konačno su ih već počeli tabani peći. Baš su došli do jedne male sirotinske kućice. Kućica je bila okrpana i naherena, a imala je dva prozorčića dolje ispod prozorčića bila je narisana s plavom bojom velika zvijezda. Ta se zvijezda već izdaleka vidjela, pa je radi nje cijela kućica izgledala kao starica kad se smije. U kući je netko jako plakao. To je hlapiću bilo žao i on se sjeti kako je rekao da ide po svijetu da pomogne komu treba. Zato oni iđe u kuću da vidi što se tamo dogodilo. U sobi je našao hlapić jednoga dječaka koji se zvao Marko i koji je sam sjedio na klupi i plakao. Bio je tako velik kao hlapić, a plakao je jer je izgubio na paši dvije guske. To da kako nije bila najveća nesreća, ali kako za koga? marko nije imao oca a njegova majka bila je siromašna pa je zato marko morao jako paziti na guske jer je svaka guska vrijedila četiri krunem kad je hlapić u zelenim hlačama s crvenom košuljom i sjajnim čizmicama došao u sobu marko se tako začudio da je širom otvorio usta i prestao plakati zašto si tako jako plakao upitao je hlapić Marka. Izgubio sam na paši dvije guske, odgovorio je Marko i počeo još jače plakati. A to nije ništa, reče hlapić, mi ćemo ih naći, hajdemo ih tražiti. Bundaš, hlapić i Marko pođu tražiti guskem blizu je bila jedna velika voda kraj koje je marko uvijek pasao guske pa je sada odveo do te vode bundaša i hlapića hlapić još nikada nije vidio tako velike vode jer je do sada uvijek živio u gradu oko vode je bilo puno grmlja a daleko preko kraj obale rasle su šibe iz vode kad su došli tamo, počeo je Marko opet plakati. Joj, joj, nikad neću naći svojih kusaka. Marko je tako jako plakao da mu je hlapić morao posuditi svoj plavi rubac iz torbe za brisanje suza. I hlapiću se činilo da se ne mogu naći kraj tako velike vode dvije guske koje su tako male no nije htio to reći da ne ražalosti Marka, već je počeo s njim tražiti guske po Grmlju. Bundaš Bondaš je dotle trčao, njušio i lajao oko njih sve jače jačem. jače. Na jedan put se zatrči kuštravi bundaš, iskoči u vodu te počne plivati preko one velike vode. Bundaš, bundaš, zvao je hlapić, ali bundaš ne mari, samo trese glavom i pliva dalje na drugu stranu vode, pa se izgubi među šibama. Hlapić je već mislio da je njegov bundaš izgubljen, a da se bundaš izgubio, zaista bi i Hlapić plakao. No, Hlapić nije mogao sad plakati, jer je u svoj rubac posudio Markom a nije imao ni vremena da plače, jer se preko vode u granju čulo mahanje, lupanje krilima i glasno gakanje, pa još glasnije lajanje. To su dakako bile Markove guske, koje je bundaš tražio i našao preko vode u grmlju. Tamo dakako ni Marko ni Hlapić ne bi nikad mogli doći. Marko je skakao od veselja kad je bundaš počeo tjerati guske k njemu. Guske su plivale naprijed i otvarale širom kljun te srdito gakale. Bundaš je plivao za guskama, tjerao ih i isto tako srdito lajao. No sve se dobro svršilo i bundaš srećno dotjera guske do Marka i hlapića pa izađe veselo iz vode kako si ti pametan, kad obogatim kupit ću ti kobasicu za deset filira, rekao je Hlapić bundašu. Onda uhvati Marko jednu, a Hlapić drugu guskom, pa ih metnu pod pazuho i odu u kući. Bili su tako veseli da su fičukali po putu kao kosovim. Dok su tako išli, reče Marko Hlapiću, Olaj ima tvoj bundaš veliku glavu. Zato jest tako pametan, reče hlapić. Da si ti imao tako veliku glavu, našao bi guske bez bundaša. U to su došli k Markovoj kući. Markova majka bila je već kod kuće pa je dopustila hlapiću da može kod njih spavati jer je bila vrlo srećna što je bundaš našao guskem tako je bundač priskrbio hlapiću prvonoćištem. Već je bila večer, pa su Marko i hlapić sjeli na veliki kamen pred kuću i dobili u šarenoj zdjelici žganaca s mlijekom i dvije velike drvene žlice. Dok su večerali, upita hlapić Marka. A tko ti je narisao onu plavu zvijezdu na kućici? Jo, odgovori Marko, kod je moti ličila sobu, uzao sam boju pa sam narisao zvijezdu. Mislio sam da će moje guske poznati kućicu po zvijezdi, ali sad vidim da je to bodava. bilo i da guske idu preko vode, bila ili ne bila zvijezda na kući. No, Lapić je dobro upamtio tu plavu zvijezdu i svaki koji čita ovu knjigu neka je upamti. To će mu trebati kad dođu ozbiljni dani po Hlapićam. Tako su razgovarali Marko i Hlapić i večerali, a onda je dobio i bunda šganaca. Zatim je svi spavati. Da kako da Hlapić nije ni u sobi ni u postelji spavao, jer u kućici nije bilo za njega mjesta. Hlapić je spavao na štale. U dvorištu je najme bila jedna mala i stara staja, a nastaje sijenom. Hlapić se morao penjati na tavan po ljestvama, a onda se morao uvući kroz jedan mali otvor na tavan. Kad je već bio na tavanu, okrene se hlapić, pruže glavu kroz otvor i vikne. Laku noć! U dvorištu nije bilo više nikoga. Bila je crna noć, pa je dvorište izgledalo kao velika crna rupa gore na nebu bilo je toliko zvijezda koliko ih hlapić još nikada nije vidio onda hlapić izuje i obriše svoje krasne čizmice pa legne u sjeno i zaspim. pred štalom je spavao bundaš na štali je spavao hlapić a u štali je spavala jedna lijepa šarena krava to je bio prvi dan Hlapićeva putovanja i srećno je prošao. Bog zna kako će mu biti drugi dan. Ivana Brlić-Mažuranić Čutnovate te zgode Šegrta Hlapića Drugi dan putovanja Jedan Hlapić i kamenarim Ujutro rano počeli su kokoti pjevati, guske gakati. Počela je krava zvonjeti i počeo je bundaš lajati i cviljeti jer nije vidio hlapića. To je bila takva halabuka da se hlapić probudio i mislio u prvi čas da je u manežariji. Na selu je svako jutro takva halabuka kao u manežariji, samo hlapić toga do sad nije znao. Hlapić se dakle probudi, obuje čizmice i sađe stava na poljestvama. Zahvali se Markovoj majici, a ona mu dade velik komad kruha i tri kuhana jaja na put. Hlapić i bundaš odu dalje na put i to je bilo jedino mirno prije podne što su ga oni proživjeli na svom putovanju. Išli su naime jedno vrijeme veselo i bez brige, a onda su došli do jednoga mjesta na cesti gdje su sjedjeli ljudi s dugim čekićima i tukli kamen za cestom. neko od tih ljudi imali su velike crne naočale jer su se bojali da im koji kamenčić skoči u okom. Drugi nije su imali naočale, nije su se bojali, nego su veselo pjevali. Ti su se potonji hlapiću većma svidjeli i k njima je on odmah sio da s njima pjeva. Hlapić je dobro poznavao njihovu pjesmu jer svi veseli ljudi jednako pjevaju. Kad su se već napjevali upita hlapić kamenare da li je s putnicima teško na putu kamenari su dakako dobro znali odgovoriti na to pitanje, jer oni uvijek sjede na cesti i vide svakog putnika. Jedan kamenar odgovori hlapiću. Onom u koji ima jake cipele, čvrste šake i pametnu glavu, dobro je na putu. A onom koji toga nema, upita hlapić. I ono mu je dobro, jer mu je onako već u prvom selu dodija putovanje i krene kući. Odgovori kamenar. Na to se hlapić digao da putuje dalje, no prije njegova odlaska još su se dobro nasmijali jednoj zgodi. Došlo je naime od nekud jedno sasvim malo šareno tele koje je išlo, a da ni samo nije znalo kuda. Mali teleći do duše idu, ali nikada ne znadu kuda. I upravo to malo šareno tele htjelo je da se potuče s hlapićem. Nagnulo je svoju šarenu glavu i poskočilo da udari hlapića. O, o, potucite se, počeše se smijeti kamenari, upravo ste par. Jednako smo do duše veliki, ali nijesmo par, odvrati hlapić, nasmije se, zasuče rukave i potuče se sa šarenim teletom dva, tri puta se čulo pljes, pljes, pa onda tuk, tuk. Hlapić je udarao svojim čvrstim šakama, a tele svojom šarenom glavom. Tele poskoči dobro natrag, da se jače zatrči na hlapića. O, o, samo se dobro zatrči, vikne hlapić teletum. Na to hlapić odskoči na stranu, a tele, kako je nagnulo glavu, tako protreći pokraj hlapića i eto ti ga na, skotrlja se na glavce u jarak kraj ceste kao bundeva. Hlapić je obim rukama pljeskao u kojena, tako se smijao dok se tele koprcalo dolje u jarku. Kad se tele diglo na svoje tanke noge, podiglo je svoj šareni repi, pobjeglo na onu stranu gdje se sjetilo da mu je majka. Hlapići kamenari gledali su za njim i smijali se. A onda odsuče hlapić svoje crvene rukave i reče Ja sam već davno čitao u šoštarskom kalendaru gdje se lud s mudrim bije, tu jednaka borba nije. Na to se hlapić oprosti od kamenara, a oni rekoši Putuj srećno, tvoje su čizmice jake, a da imaš dobru glavu i čvrste šake, to smo sada vidjeli. To je hlapiću bilo milo čuti i on pođe dalje na put. Toga dana bila je velika omara, pa će sigurno uveče biti bljeskanja kiše i krmljavine. 2. Crni čovjek Predvečer toga dana bio je hlapić još uvijek na cesti. On je taj dan prošao već jedno selo, ali nije htio u njemu stati, jer je htio da što dalje uteči od onoga grada gdje je bio majstor Mrkonja. Hodao je dakle hlapić, hodao po cesti, ali predvečer počne na jedan put duvati jak vjetar, počne bljeskati i grmjeti. Najprije je grmjelo iz daleka i slabo, a onda sve bliže i bliže i sve jače. Grmljavina je tutnjela kao da se željezna kola po nebu voze. Bundaš se bojao Grmljavine i stisnuo se k Hlapiću. To nije ništa, reče Hlapić i pođe dalje. Onda bljesne još jače i začuje se strašan udarac groma u daljini. Bundaš se strese od straha, ali Hlapić reče i to nije ništa, hajdemo dalje. Morao je držati kapu da mu je vjetar ne odnese jer je silno duvao. Onda su došli tako crni oblaci da je postalo gotovo tako tamno kao u noći. Samo kad bi bljesnulo vidjelo se cijelo nebo kao da vatra gori u njemu. Počela je padati kiša u krupnim kapljama. Sada se moramo sakriti, reče Hlapić, koji se najviše brinuo za svoje čizmice. Hlapić je gledao oko sebe i nije znao kuda bi se sakrili, jer je svuda bilo samo polje i drveće, a nigdje kuće ni čovjeka. Bilo je vrlo dobro što su bundaši Hlapić bili zajedno. Više puta bio je pametni Bundaša, više puta Hlapić, pa su tako uvijek pomagali jedan drugomu ovaj put bio je bundaš pametniji. Na cesti je bio most, a bundaš počne vući hlapića pod taj most. Ti si uistinu pametan, reče hlapić bundašu i uvuče ga pod most. Kad se hlapić počeo vući pod most, najdan put se uplašim. A tko se i ne bi začudio uplašio, pod mostom je sjedio neki čovjek u dugoj crnoj kabanici s poderanim šeširom na glavi. Bundaš počne strašno lajati na njega. Sad je opet hlapić bio pametniji od bundaša, jer je prvo mislio treba uvijek biti ljubazan i uljudan. Zato zapovjedi bundašu da šuti, a on pozdravi čovjeka. Dobar dan, reče hlapić. Dobar dan, Odgovori čovjek, otkuda si ti ovamo došao? Napolju pada kiša, a meni je žao mojih čizama. Hoćete li dopustiti meni bundašu da ostanemo ovdje? Pitao je hlapić, možeš ostati? Reče čovjek, ali ovdje nije baš jako lijepo. Pod mostom je zbilja bilo tjesno i ružno. Tamo se nije moglo stajati nego samo sjedjeti ili čučati. Vjetar je strašno duvao, kiša je stučom udarala po mostu kao da čekići tuku, a grmljavina je bila tako jaka da se nije pod mostom moglo razgovarati, jer nije jedan drugoga čuo. Tako su Hlapić, Bundaš i taj čovjek čučali pod mostom. Bundaš je neprestano mrmljao na onoga čovjeka, a ni Hlapiću nije se baš sviđao. Hlapić bi milije bilo da je bio sam s bundašem pod mostom. Kiša je padala dugo, a grmjelo je još uvijek jednako. Već je bila večer. Morat ćemo ovdje ove noći spavati, reče onaj čovjek. Hlapić je vidio da čovjek ima pravo jer je na polju lijevala kiša pa se nije nikud moglo. Pod mostom bilo je slame kao da je već netko ondje spavao. Hlapić razastre slamu i načini ležaje za sebe i onoga čovjeka. Onda izuje čizmice, obriše ih i metne kraj sebe. Torbu metne pod glavu i legne na slamu. Ona je se čovjek zamota u svoju kabanicu, pa i on legne na slamu. Hlapić rekne laku noć, a čovjek odvrati laku noć. Sad se hlapić prekrsti na glas. A onda polako digne glavu da vidi hoće li se i onaj čovjek prekrstiti. No, on se nije prekrstio, nego se samo okrenuo i počeo hrkati kao vuk. To se hlapiću nije dopalo. Zato se još jedanput put prekrstim, a onda zagrle bundaša jer mu je bilo malo zima pod mostom, pa mirno zaspao. To je bio drugi dan Hlapićeva putovanja. Baš jako ugodan nije bio, ali na svakom putovanju ima neprilika. A Hlapić se veselio kako će sutra obući svoje čizmice i poći dalje u svijet. I tako je ipak veselo zaspao. Ivana Brlić-Mažuranić Čutnovate zgode Šegrta Hlapića Treći dan putovanja 1. Velika žalost Tako su spavali pod mostom Bundaš Hlapić i onaj je čovjek u crnoj kabanici. U noć je na jedan put Bundaš počeo mrmljati i lajati. Hlapić je bio jako dremovan pa zagrli Bundaša još jače i reče Što Bundaš? Bundaš je na to zašutio i one su dalje spavali. Kad je već bio dan, probudio se hlapić. Odmah je vidio da onoga čovjeka u crnoj kabanici više nema. Otišao je dok je hlapić spavao. Hlapiću to baš nije žao bilo. On veselo ustane i htjede da obuje svoje čizme. No, što je hlapić sada vidio, bilo je strašno nema njegovih čizmica, nema ih niti na slame, niti pod slamom, nigdje ih nema, nema ih pa nema, odnio ih je onaj čovjek. O Bože moj, uzdahnuo je hlapić kad je vidio da nema čizmica. Od žalosti je sklopio ruke i ostao jedan čas zamišljen. Svako bi djete plakalo da mu tko ukrade tako lijepe čizmice da kako da bi plakalo svako dijete da ostane boso na veliku putu. No, hlapić nije plakao. On je jedan čas razmišljao, onda je skočio na noge, zovno u bundaše i rekao, hajdemo bundašu tražiti onoga čovjeka. Mi ćemo ga naći makar ga tražili deset godina i dobit ćemo čizme pa da ih je objesio u sam carski dimnjak. Tako je hlapić pošao bos dalje na put da traži svoje čizmice. To je bio početak njegovih najčudnijih doživljaja. Nije bio lak posao tražiti sada čizme. Ta zemlja je jako velika pa je na njoj puno takvih mjesta na koje je mogao crni čovjek sakriti čizme. 2. Djevojčica na putu Išao je tako hlapić, išao po cesti i razmišljao je tako kao da ide u četvrti razred pučke škole. Ali on nije išao u školu, nego je išao po svijetu tražiti svoje čizmice, a to je gotovo još i teže. Kad je hlapić tako hodao već po sata, opazi pred sobom na cesti jednu lijepu malu djevojčicu. Djevojčica je imala spuštene kose, a na ramenu je nosila malu zelenu papegu. Išla je brzo jer je i ona putovala. Zato je nosila u ruci svežanj povezan u crvenom rupcu. U svežnju su bile njezine haljine i rubenine, kao pa druge stvari. Ta je djevojčica bila iz jednog cirkusa, a zvala se Gita. To je malo čudno ime, ali u cirkusu ima mnogo čudnih stvari. Hlapiću se Gita već iz daleka činila vrlo lijepa, jer je imala plavu opravicu sa srebrenom vrpcom opšivenu. Opravica je do duše bila dosta poderana, ali ništa za tom. Gita je imala i bijele cipele sa zlatnom kopčom. I cipele su bile dosta stare i pokrpane, ali i opet ništa za to. Gita se hlapiću ipak jako lijepa učinila, pa se požurio da je stigne. Dobro jutro, reče hlapić kad je došao do Gite. Ali pomislite kako li se začudio kad umjesto Gite odgovori njezina papiga. Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro. Tri puta rekla je papiga dobro jutro. Bila je tako brbljava da bi osam dana neprestano govorila dobro jutro, da je nije Gita primila za kljun. Zatim počnu Gita i Hlapić razgovarati. Gita je Hlapiću pripovijedala da ju je njezin gospodar ostavio u jednom selu jer je bila bolesna. Gospodar je otišao s cirkusom dalje preko dva sela i jednog grada u treće selo i rekao je Giti da dođe za njim kad ozdravim. Sada putujem pješice u treće selo, reče Gita. To je vrlo daleko i to sadno. Ja putujem, reče Hlapić. Hajdemo zajedno. Hajdemo, reče Gita. Ja sam vrlo žalosna. Jutros mi je netko ukrao na cesti škatulju dok sam išla na zdenac da se napijem vode. U škatulji sam imala svašta i moje zlatne naušnice su bile su unutra. A meni je netko ukrao čizmice, reče Hlapić nemoj se žalostiti, naći ćemo i naušnice i čizmice. Hajdemo samo dalje. Hajdemo, reče opet Gita, ali sam jako gladna. Bože moj, mislio je Hlapić, teško je s djevojčicama. Malo prije bila je žalostna, a sad je opet gladna. Ipak, se Gita sve većma sviđala Hlapiću, pa zato reče on na glas. Naći ćemo već u selu posla, pa onda nećemo biti gladni. A kakav posao ti umiješ raditi da se možemo ponuditi kakvom seljaku u službu? To je pitao hlapić, a Gita odgovori ponosno. O, ja znam svašta, znam jahati, znam stajati na konju, znam skakati kroz obruč, znam se laptati s dvanest jabuka na jedan put. Mogu zagristi najdeblju staklenu čašu, a i pojesti je ja, još svašta takva znam što se radi u cirkusu. Sada se Hlapić počeo tako jako smijati da vi sebi to ne možete zamisliti. Tako se smijao da mu je s glave kapa pala. Ovo sve što ti znaš neće nam baš mnogo koristiti u nijednoj službi. Ako se budeš loptala s jabukama pa grizla i gutala čaše, onda te neće nijedan seljak u službu primiti, rekao je Hlapić. Gita se na to rasrdila, ali hlapić joj dade posljednji komadić kruha iz torbe, a zatim pođu svi skupa dalje na put da traže posla u selom. S jedne strane išao je hlapić, a s druge strane Gita, a u sredini bundaš. Giti na ramenu bila je papiga. To je bilo vrlo šareno i čudno društvo na cesti. 3. Na sjenokošim Hlapić je tako lijepo zviždeo putem da su svi skupa stupali oštro i brzo kao vojnici. Zato su brzo i došli u prvo selo. Tamo je jedan gospodar kosio sijeno imao je mnogo težaka. Hlapić priđe gospodaru i upita ga, trebate li dobrih težaka? Gospodar se začudi jer su hlapići Gita bili tako maleni i šareni i jer su imali papigu i psa. O, zašto ste vi dobri težaci? Upita ih gospodar. Zato jer ništa ne znamo, a rado bismo sve naučili, odgovorio je hlapić. Gospodaru se svidio taj odgovor i premda još nije imao takvih težaka kao što su bili Gita i Hlapić, to ih je ipak primio u posao i rekao im da prevrću pokušenu travu. On je imao mnogo težaka da što brže posuši sjenom, Težaci su baš jeli za pa su dali giti i hlapiću slanine i kruham. A kad su se najeli, odu svi na posao. Papigu i svoj svežanj metnula je gita na jednu granu. Hlapić i gita dobili su ruke velike drvene vile i morali su okretati sjeno i slagati ga na kupove. Hlapić je bio vrlo jak i spretan i radio je odmah taj posao tako vješto da je Sijeno sve frcalo oko njega kao perje. No, Gita je bila lijena pri poslu. Njoj je bilo dosadno raditi jer u cirkusu nije naučila nikakav ozbiljan posao. Ona je dakle dva, tri puta mahnula vilama, složila je nekakav nahereni kupić sjena i odmah sjela na njega. Hlapiću, meni je vruće, rekla je najprije Gita. Ali Hlapić nije slušao, već je dalje radio. Hlapiću, ja sam opet gladna, rekla je malo poslije Gita. Hlapić nije opet ništa odgovorio, nego je radio. On je tako lijepo slagao sijeno kao duhanu škatulju i načinio je već tri visoka kupa kao tri tornjam. Gita se pak još većma maljutila što hlapić ne odgovara, a bilo joj je jednako sve dosadnije raditi. Počela je zato najprije srdito mahati vilama pa ih je prebila. Zatim je počela grebsti grabljama tako ljutito po travi da su odmah ispala tri zubca iz njih. Napokon je počela od srditosti miješati suhu i svježu travu zajedno kao da je kaša u loncum. Kad je to vidio gospodar, pomislio je, ja ne trebam takvog težaka, tko ne radi, ne treba ni da jede. Zatim je podigao sa zemlje dugačku šibu i pošao prema Giti, da je otjera s poslam. Tako uvijek čine seljaci sa svakim lijenim težakom. Kad ne bi tako radili, onda bi bilo bolje da i ne počinju kositi travom kad se opet ne bi trava kosila, onda bi narasla tako velika da bi se sve ljenštine u nju sakrile i cijeli dan spavale. Ovako je dakle najbolje. No, Gita je već iz daleka opazila da ide gospodar sa šibom, ona da kako nije htjela čekati da gospodar dođe blizu, nego je brže, bolje bacila grablje, uhvatila svoju papigu i dosegla svoj svežan grane, pa onda pobjegla vješto kao vjeverica u grmlje. A bundaš, koji se također vrlo rado igrao, potrči odmah za njom. U grmlju su težaci imali jedna svim mala kola, na kojima su dovezli vodu za pićem. Tamo iza tih kola skrila se Gita s bundašem. Da te nijesam više vidio, vikne za njom gospodar. Tako je Gita ostavila posao i bog zna kakva je misao niknula u njezinoj cirkuskoj glavici. Hlapić je sve to vidio i nije mu bilo pravo. On je ostao kod svog posla i mislio je ovako. Gita nije kriva što ne zna raditi kad je nije nitko učio poslu a sada kad već zajedno putujemo moram se ja brinuti za nju pa ću joj dati polovicu svoje večere. Tako je mislio dobri hlapić i ostao je kod posla. Radio je hitro i veselo cijeli dan da zasluži večeru za sebe i za gitum. Gita, bundaš i papiga nijesu se do navečer više pokazali objedovali su valjda kupine i jagode u grmlju, a što su inače cijeli dan radili, to se istom na večer vidjelo. To je bila vesela večer, pa je vrijedno da se cijela ispripovjeda, premda inače nije važna. No mnogim ljudima je ljudima i onako najvažnije ono što je veselom. 4. Predstavam. Kad je naime bio posao na večer gotov, Sjeli su svi težaci za večeru. Bilo ih je tako mnogo da su sjedjeli za stolom koji je bio pet metara dugačak. A taj sto stajao je pod velikim hrastovima. Gazdarica im je donijela četiri velike zjele graha i tri još veće dijele krumpira. Hlapić je sjedio s težacima za stolom i večerao. Lapić je baš razmišljao kako li će naći Gitu i odnijetio ovaj je večeru. U taj čas začuje se iz grmlja kako netko trubi u malu trublju. Svi se težaci osvrnu onamo i tako se začude da su im svima popadale žlice iz ruku. Što su vidjeli na putu između grmlja bilo je zaista krasnom. Na malim kolema vozila se Gita u zlatnoj opravi kola su bila sva iskičena cvijećem. U kola je bio upregnut bundaš. Oko vrata bio mu je savijen vijenac od poljskoga cvijeća. I užeta i uzde od konopa sve je bilo okično cvijećem, a bundaš je osim toga imao na repu svezane tri široke crvene vrpce. Naprijed na kolima bila je utaknuta visoka šiba, a na šibi je bio mali kolobar. Na kolobaru Njihala se papigam. no najljepše bilo je ovo. U kolema sjedjela je Gita kao kraljica u zlatnoj haljini sa spuštenim kosama, pa je trubila u malu zlatnu trublju. Trublju, haljinu i vrpce izvadila je da kako Gita i svoga svežnja. Bundaš je vukao okičena kola upravo prema težacima. Kako li je taj mudri bundaš mogao naučiti za jedan dan voziti kolica, to je gitina tajna. Prava je sreća da hlapić ima na svom putovanju takvoga druga, koji je i u veselju i u žalosti mudar i dobar. Svi su se težaci počeli smijati i radovati, tako je krasno bilo vidjeti gitu u kolima, a bundaša pred kolima. Kad se gita dovezla k težacima, počela je predstavam. Gita je skočila s kola, prostrla je veliku plahtu od sjena i naklonivši se, počela je plesati. Plesala je, okretala se kao zvrk, skakala je kao ptičica, a uza to udarala u mali bubanj. Plešući, provlačila se kroz jedan mali obruč koji u ruci držala. Obruč se pričinjao tako tjesan da ne bi mogla Gita kroz njega proći, ali ona je plešući kliznula svaki čas kroz taj obruč kao da je vila. To je bilo krasno, ali ona je došlo još nešto ljepše. Od jednog hrasta do drugog svezala je gita visoko gore jedno uže. Popela se hitro kao mačka na uže i počela je hodati na onom tankom užetu visoko uzduhom. Izgledala je kao lastavica jer je širom raširila ruke. Hlapić je sav prestrašen potrčao pod uže da uhvati Gitu ako bi pala dolje. No, Gita se smijala i hodala je u visini po tankom užetu tako sigurno kao drugi čovjek po zemlji. Kad je bila na kraj užeta, kliznula se po jednoj grani na zemlju tako lako kao da je ptica. "O, o, to još nisam vidio", rekao je hlapić. O, sada ćemo lako naći gitinu škatulju i moje čizmice, pomisli zatim veselo hlapić. Ako ih je onaj crni čovjek sakrio u podrume, gita se tako vješto provlači kroz tjesni obruč, da će se i kroz mišju rupicu provući u podrume. Ako ih je sakrio na tavan, gita tako sigurno hoda u vesini da će se odšetati preko svih krovova na sve tavane i naći čizmice i škatulju da kako, da se hlapić varao kad je tako mislio. Gita je naime naučila provlačiti se kroz obruče i hodati po užetu, baš samo radi toga, da se provlači kroz obruče i da hoda po užetu. A druge nikakve koristi neće ni hlapić ni tko drugi ikada imati od te njezine velike vještine. Svi su se težaci, međutim, čudili gitinoj umjetnosti, tako da su zaboravili na svoj grah i krumpir. U to je Gita pristupila opet k svojim kolima i uzela onu šibu s papigom, pa je digla uvis. Zatim je udarala polako nogom u bubnjić i počela pjevati neku čudnu pjesmu, koju razumiju samo komedijaši i papigem papiga se na to počela vrtjeti na onom kolobaru vješala se nogama ispuštala glavu doljem vješala se kljunom ispuštala noge da vise a poslije se opet prenavljavala i nakretala glavu kao gospojica na šetnjim i plesala je s noge na nogu kao medvjed napokon je zafučkala kao željeznica i počela se prevrčati po kolobarom prevrćala se tako brzo i toliko puta okolo kolobara da bi zaista mogao od kogod posumjati je li to papiga ili opica, što je u ostalom prilično sve jednom. A onda je došlo posljednje iznenađenje i svi su se tako nasmijali kako je to već obično na završetku svake predstave. Gita je naime podigla šibu s papigom visoko, kliknula lako noć i mahnula je šibom i papigom naprama hlapiću. Papiga ni pet ni šest već odleti i sjedne i hlapiću na rame. Uzme mu kapu z glave, baci na zemlju i počne kriještati i vikati. Klanjam se, klanjam se, laku noć. Ah, kako su se svi težaci, a i gospodar tomu smijali. I Gita je kreštala od smijeha kao papigam. Samo hlapić je stajao kao okamenjen od čuda sa papigom na ramenu, jer se zaista tomu nije nadao. Laku noć, laku noć, počeli su vikati težaci, a napokon i sam hlapić. Kad je komedija, neka je komedija, pomisli hlapić i metne papigu na zemlju, pa je pokrije svojom kapom. Nakloni se još jedan put, reče on papigim da kako papiga nije mogla to da učini, jer ljudska kapa pokriva i najmudriju papigu od kljuna do repa. Papiga je trčala zajedno s kapom kao slijepa kokoš dok je nije gita oslobodila. Da kako da su se sada svi još više smijali i tako je svršila predstava. Zatim su giti dali za večeru graha i krumpira i gospodar se nije više na nju srdio jer ako se tko jako nasmije, ne može se odmah opet i namrgoditi. Vidiš li kako je moj posao izvrstan? Reče Gita ponosno hlapiću. Takav je posao dobar samo onda kad nema drugog posla. Odvrati hlapić. Potom odoše svi spavati. 5. Razgovor hlapića s težacima Gita je spavala u kući s gazdaricom, a Hlapić na sjenu s težacima. Već su svi ležali i bilo je sve tihom. Hlapić je prije spavanja još uzdahnuo. Nije sam danas našao svojih čizmica. Kakve čizme? upita najtežak koji je ležao kraj Hlapića. Ukrao mi je netko jutros s čizme, odvrati Hlapić. I meni je netko ukrao plavi kaput, reče težak meni netko ukrao sjekiru, reče opet drugi težak. Meni netko ukrao šunku stavana, reče treći težak. Meni netko ukrao torbu, torbi su bili sv svi novci, reče četvrti težak. Sada su svi znali da je u selu tat koji je sve te stvari pokrao. Svi su se zamislili kako li će naći svoje stvari i tko bi mogao biti taj tat a onda se digao mjesec na nebo i svi su zaspali. Ivana Brlić-Mažuranić Čutnovate zgode Šegrta Hlapića Četvrti dan putovanja Jedan požar u selom još nikada u svom životu nije hlapić tako lijepo spavao kao te noći na sjenu ljeti je zaista krasno spavati na sjenu. Sijeno lijepo miriše, a sve je naokolo tiho i nitko nije budan. Na selu svi dobri ljudi sve pavaju noću, samo sove i šišmeše su budni. No, oni lete tako tiho da nije mogli probuditi hlapića. Samo šteta da se obično ona kad je najljepše dogodi često nesrećam. Tako je bilo i te noći. Na jedan put se hlapić probudi na sjenu i čuje kako težaci viču Vatra, vatra! On skoči brže sa sjena. Bila je još crna noć. Samo u selu je bila jasna svjetlost jer je tamo gorjela velika vatra koja je bila crvena kao u paklu. Gorjela je štala jednog seljaka koji se zvao Rđavi Grgam. Grgo nije nitko u selu volio jer nije bio dobar. No Kad gori čija kuća, onda se ne pita to tko koga voli, nego se mora ići gasiti vatrom. Svi težaci počnu bježati u selo da pomognu gasiti vatru. I hlapić je bježao s njima. Iz svake kuće bježalo je također mnogo seljaka, a svaki je nosio dugačak kolac s kvakom da njime gasi vatru. I mnogo je žena bježalo, svaka žena nosila je kabao da njime gasi vatru i mnogo je djece bježalo a svako je dijete držalo svoju majku za pregaču i plakalom svi su vikali i trčali po mraku kvatrim. to je bilo malo selo pa nije u njem bilo vatrogasaca bože moj kako li će to biti bez vatrogasaca pomislio je hlapić kad su došli kvatrem no u tom selu bili su ljudi vrlo pametni, pa su znali gasiti vatru i bez vatrogasaca. Postavili su se svi u red kao vojnici, a taj red bio je tako dugačak da je prvi seljak stajao kod bunara, a posljednji blizu vatre. Onaj prvi kod bunara zgrabio je kabao vode i dao brzo drugomu drugi seljak dao je kabao trećemu, treći četvrtomu i tako su žurno davali jedan drugomu vodu, a onaj posljednji bio je sasvim blizu vatre. On je stajao na ljestvama i lijevo vodu na goruću štalu. Bio je tako jak da je bacao vodu tako visoko kao vatrogasna štrcajka. To je sve išlo vrlo brzo ali su ipak ljudi vikali jedan drugomu, žuri se, a žene su vikale, žurite se, jer su se svi bojali da će se zapaliti i kuća kreštali. No, sve badavam. Kad su gasili vatru na štali, počela je gorjeti i kuća kraj štale jer je bila pokrivena daščicama. Bože moj, kako je to strašno kad kuća gori, kako su žene i djeca vrisnula kad je krov počeo pucketati od vatre. Ljudi su već bili umorni od gašenja, pa su se počeli svađati. Treba ići na krov da se polijeva krov od ozgu, vikao je jedan. Ja ne idem na taj stari krov da propadnem u vatru, vikao je drugi. Ti si kukavica, vikao je treći. Na to su se počeli tako svađati da bi kuća izgorjela a možda bi im se i kape na glavama zapalile prije nego li bi svađa prestala. No u taj čas začuje se skrova nečiji glas. Daj mi brzo kaba u vode! Svi se ogledaju gore i vide da na krovu sjedi netko u crvenoj košulji, zelenim hlačama i sjajnoj kape. No, to je bio hlapić koji se popeo na krov dok su se ljudi svađali. Sad su mu seljaci počeli brže pružati na kolcima jedan kabao vode za drugim. Hlapić je jahao na vrh krova i polijevao vatru koja je sve bliže i bliže k njemu dolazila. Plamen je bio sve veći i veći. Žene su jaukale, jao, poginuće to dijete na krovu. Hlapiću je već plamen došao skoro gotovo do nogu, a bilo mu i vruće pa i umoran je bio jer je već mnogo vode dignuo pa su mu ruke drhtale. Ljudi su dolje također drhtali od straha što li će biti s Hlapićem. Hlapić je vidio da ne može vodom pogasiti vatru i da mu plamen već do nogu dolazi. Jedva je disao od vrućine što se dizala s krova. Kolac mi dajte, vikne on prigušenim glasom jer nije mogao više govoriti. Ljudi mu brže pruže dugačak kolac sa železnom kukom. Hlapić udari što je bolje mogao kolcem ogoruće daske ispod svoji nogu. Na to su iskre frcale kao zvijezda oko hlapića, a kao velike zmije siktao je plamen prema njemu. No onda se začuje praskanje pucketanjem goruće su daske šuštale kroz vatru, a cijeli gorući ugao krova padne na zemlju. Seljaci, vičući, pritrče i kolcima uguše vatrom. Na no, kući sad više nije bilo plamena, bila je spašena. U isti čas, koja nesreća, nestaji hlapic krova, nije ga više bilo. Začuo se samo prasak, hlapić je jauknuo i onda ga nestalom. Puknula je letva na kojoj je hlapić sjedio i on se srušio i pao s vrha krova na tavan O, siroma hlapić, tako je bio dobar Svako mu je htio da pomogne, a sada je pao s krova i nitko ne zna da li je živ ili mrtav 2. Veliko čudom. Što se je dogodilo s hlapićem kad je pao s krova, to je bilo pravo čudo Morao je zbilja vrlo dobar biti, jer se ne samo na tako čudnovat način spasao, nego i vrlo obradovao. Hlapić je dakle pao s na tavan, no čudo nad čudesima, pao je ravno u jednu škrinju punu brašna. Pao je na mekano kao na perje, ništa mu se nije dogodilo. A što je najprije vidio hlapić kad je pogledao po tavanu, to je bilo još veće čudo i nitko ne može to pogoditi. Na tavanu su visjele upravo pred hlapićem njegove lijepe male čizmice. Malo dalje visio je kaput od onoga prvog težaka, dalje je visjela sjekera drugoga težaka, pored njega šunka trećega težaka. Sa svim u kutu visjela je torba četvrtoga težaka. Na podu bila je gitina bijela škatulja. O, o, počeo je vikati hlapić sjedeći u brašno kao mišu posijama. O, o, ljudi, dođite gore, uhvatio sam čizme u uzduhu. Ljudi su mislili da je hlapić poludio kad je pao s krova, jer su znali da se čizme ne love po uzduhu kao leptiri. No, ipak su svi dotrčali na tavan. Kad su došli gore, našli su pun tavan ukradenih stvari. Tavan je bio tako pun kao kakav dučan. Sada su svi znali zašto Grga nije nikada po noći kod kuće. Znali su da su Grga i onaj crni čovjek prijatelji i da su na Grgin tavan sakrivali ukradene stvari. Ljudi su bili radosni kao nikada, svaki je uzeo svoju stvar, a najveseliji je bio onaj koji je našao svoju torbu s novcima. Hlapića su radosno izvadili kao pogaču iz brašna, dignuli ga na ramena i odnijeli u dvorište. On je držao u ruci svoje drage čizmice i bio je srećan kao car. 3. Grgina majka Sad su svi bili zadovoljni. Samo je stara i bolesna Grgina majka plakala u postelji. Ona dosad nije znala da ima tako zla sina. Grge do duše sad nije bilo kod kuće, jer je on noću odlazio po svom rđavom poslu. No, mati se bojala da će ga seljaci istući, ako ga gjed nađu. Čula je kako seljaci na dvorištu razgovaraju. da je Grga sada ovdje, alaj bi ga istukli, rekao je jedan seljak. Glavu bismo mu razbili, rekao je drugi. U, u, u vatru bismo ga bacili, rekao je treći tako su prijetili seljaci. To sve ne bi bilo pametno, pomislio je Hlapić, jer od batina ne bi Grga postao bolji. Hlapić je ušao u sobu i rekao Grginoj majici potiho da ga seljaci ne čuju. Nemojte plakati, ja poznam Grgu, jer su mi ga jučer težaci pokazali kad je prelazio preko sjenokoše. Ako ga ja sastanem na svom putu, reći ću mu da ne ide u selo, reći ću mu neka ostavi crnoga čovjeka, neka ode u svijet i bude pošten. U bog te blagoslovi od moje, rekla je na to stara žena i bilo je siroti odmah lakše pre srcu, jer je vidjela da se bar hlapić na na njenoga grgom. Onda dade ona hlapiću jedan rubac. U rubcu je bio uvezan srebrni novac. Daj ovo mome grgi ako ga nađeš, rekla je hlapiću i opet proplakala. Hlapić i to obećam, uzme rubac, oprosti se s njom i izađe na dvorište. Ljudi više nije bilo na dvorištu, svaki je odnio svoj stvar veselo kućem. I hlapić sada uzme gitinu škatulju pa je odnese gitim. Gita ga je veselja tako zagrlila da je bundaš počeo lajati jer je mislio da će zadaviti hlapića već je bio bijeli dan i nitko nije više mislio na spavanje. 4. Gitina Brazgatina Toga dana nije se ništa drugo dogodilo. Hvala Bogu da se nije ništa dogodilo jer su svi bili umorni. Zato se i nije taj dan u selu mnogo radilo, samo se mnogo razgovaralo. Kraj svakoga plota stale su po dvije žene i razgovarale o vatrim. Pod svakim su drvetom ležala po tri ili četiri muškarca i razgovarala o vatri. A u svakom se jarko igralo mnogo djeci. No, djeca su već zaboravila na vatru i hvatala su žabe. Svi su hvalili Hlapića zbog njegove junaštva kod vatrem Hlapić je imao na peti ranu. Opržio ga je plamen jer je bio bos kad je gasio vatru na krovu. Gita je povezala hlapiću ranu, a on je rekao, baš mi je drago da mi onaj crni čovjek ukrao čizmice. A zašto ti je drago? Pitala je Gita. Zato jer da sam s čizmama bio u vatri, imale bi čizme sada ranu na peti. To bi bila šteta. Za moju ranu je lako jer će naskoro zarasti. Gita se čudila da hlapić tako malo mari za svoju ranu ona bi sigurno tri dana plakala da je imala takvu ranu. No, ipak se htjela i ona pohvaliti pa pokaže svoj palac na desnoj ruci. Vidiš, ja sam imala ovdje ranu, reče ona. I zbilja se poznala na gitinu palcu brazgotina od rane. Brazgotina je bila nalik na krst. Kad si imala tu ranu? Upita hlapić, jel te jako boljela? Ne sjećam se, kad sam je imala, još sam bila sasvim mala. To je bilo prije nego li sam došla k mojemu gospodaru u cirkus. A otkuda si ti došla svojemu gospodaru? I to ne znam, reče Gita. A tko te doveo tamo? I to ne znam, gospodar veli da nemam ni oca ni majke, reče Gita. A ja bih najradije da ni njega nemam jer ga ne volim, Njegove su oči vrlo ružne, a jedanput sam usred noći čula kako je pred cirkusom s nekakvim ljudima šaptao. On je sigurno opak čovjek. Gita se na to malo zamisli i reče: Ja bih najvoljela da imam majku. Kako je kad netko ima majku hlapiću? To ne znam ni ja, odgovore hlapić, jer nema majke. Ali imao sam majstoricu koja me često odbranila od majstora, a kad sam uvečer bio odrijemovan, uzela mi je ona metlu iz ruke pa je izmela radionicu mjesto mene. Tako je valjda uvijek onomu koji ima majku. Onda bih ja najradije da tvoja majstorica bude moja mati, reče Gita. Hlapić joj je htio rastumačiti da to nikako ne može biti, ali nije imao vremena jer su seljaci pekli na ražnju janje u slavu hlapiću, pa je išao da okrene ražanj. U večer bili su svi vrlo veseli, jeli su gibanice i pečenke i rekli su hlapiću da ostane još tu noć kod njih, dok mu malo zacijeli rana. Ivana Brlić-Mažuranić Čutnovate zgode šegrta hlapića Peti dan putovanja jedan. Kako je na pašim? Hlapiću i Giti bilo je drugi dan teško rastati se sa seljacima, jer su ih tako zavoljali kao da su kod njih živjeli tri godine. To je bilo zato jer su zajedno s njima gasili požar. Tako uvijek biva kad ljudi zajedno prožive veliku nevolju. Gita i Hlapić bile su dakle vrlo žalostni na odlasku a čim su seljaci većma opažali da su hlapići gita žalosnim, tim su više trpali u hlapićevu torbu pečenku, kruh i gibanicu, jer nije znali kako da ih drukčije utješe. Napokon je hlapićeva torba bila tako debela kao veliki bumbar kad se napije medam. Gita se morala nasmijati kad je vidjela tako napunjenu torbu, pa su tako konačno ipak otišli veselo na put. Cesta je ležala među velikim i zelenim livadama, kao dugačka slamka preko zelenoga mora. Hlapić i Gita išli su po cesti kao dva mrava po toj slamki ako su došli poslije dugoga hodanja do jednog mjesta gdje se cesta razilazila na dvije strane jedna je strana išla dalje po veliku ravnici a druga strana popinjala se u brdo i u šumu takvo se mjesto zove raskršćem ljudi pripovijedaju da su se na raskršćima u staro doba sastajali vilenjaci vještice i vukotlaci, no sada toga nema Ljeti na raskršćima sjede pastirići i režu štapove ili tresu bijele i crne dudove. A zimi, kad je mjesečina i snijeg, igraju se po noći zecevi na raskršću. Sad je bilo ljeto, pa je na jednoj maloj livadi kraj raskršća bilo mnogo malih pastira i pastirica, koji su pasli krave i pekli kukuruzem. Pastirića je bilo pet, dvije djevojčice i tri dječaka najmanji pastir bio još tako malen da ga je svaka visoka travka škakljala po nosu, a hodao je u samoj košuljici i ta košuljica sezala je do zemlje bio je tako malen i debeo pa je hlapić izdaleka pogodio da se zove miškom svi su se pastiri sakupili oko Gite i Hlapića i oko Bundaša i Papige i nije su znali kakva su to šarena čudovišta. Stale su ih ispitivati i ovo i ono, a mali Miško sjeti se da je u selu jedan put bio kapetan u vojničkoj odore. Zato pokaže prstom na hlapića i reče, I ovo je kapetan, ali kad taj kapetan naraste, bit će mu ova kapa premalena. To je Hlapića srdilo, jer nije rado slušao kad bi mu se govorilo da je malen. Zato reče Mišku, pokazujući na njegovu dugu košuljicu. A kad ti narasteš, možeš otići s tom mantijom u bijele fratre, bit će ti upravo dosta dugačka. Ali sad se umiješa stariji brat Miškovi, reče Hlapiću. Je ja, moj tips, ti psovati mogo, brata. Ja ga ne psujem, nego šali govorim, odvrati Hlapić. Na to brat Miškov izađe upravo pred hlapića pa ga omjeri i reče To nije šala, nego se ti ne svađaj sa mojim bratom. Hlapić je već odavna bio šegrt pa je znao da kad god čaci tako govore onda želi da se potuku. Ali hlapiću se nije htjelo tući, premda je bio jači od sviju pastirića. Zato on reče Miškovu bratu. Nećemo se tući, nego ćemo bacati kamen, pa ćemo vidjeti tko je jači. Lapić podigne s ceste veli kamen i metni ga na rame, kao da je perom. Onda zamahne ramenom i odbaci kamen. Kamen odleti daleko i visoko preko granja i šiblje čak na livadu. Tako se valjda vješto kraljević Marko bacao kamenom s ramena, dok je još malem bio nijedan pastir nije mogao da tako daleko baci kamen. Sad je Miškov brat zašutio i drago mu je bilo što se hlapić nije s njim potukao. A djevojčice koje onako rado ne gledaju gdje si dječaci tuku, rekoše, ovaj je jači i mudri od Miškova brata. Međutim, je Gita otišla s pastirima dolje na livadu, gdje su oni pristavili kukuruze na žeravicu. Kako lijepo pucaju kukuruzi, viknu Gita. Ostanimo malo ovdje. Hlapiću nije bilo žao ostati jer su mu se pastiri divali, a njemu je to ipak drago bilo. Osim toga, bilo je na livadi vrlo lijepo. Kako je lijepo malim pastirima kad sjede na livadi oko vatre i peku na žeravici kukuruzem ili pod pepelom krumpirem. To je uopće vrlo teško opisati, ali je bolje da se o tome ne piše. Svim ljudima ne može biti tako lijepo kao malim pastirima, pa bi mnogima bilo žao kad bi čitali kako je drugima ljepše. Kad su dakle Gita i Hlapić došli s pastirima kvatrim, trebalo je naći još kukuruza, jer ih je sad bilo više. A smijeli se trgati kukuruz? upita Hlapić mi smijemo jer ga čuvamo, rekoše pastiri. A kako ga čuvate kad ga trgate? Upita Gita. Čuvamo ga od krava, da nema nas ne bi bilo ni kukuruza, reče ponosno jedan veći pastirić. To nije istina, reče Hlapić. Ja sam u šegrskoj školi učio da nema gospodina Boga ne bi bilo ni kukuruza. Pa to se zna, Nasmijaše se svi pastiri na jedan put. Najprije mora Bog dati kukuruz, a onda ćemo ga mi čuvati. A otkuda vi znate da Bog daje kukuruz i sve ostalo kad niste išli u školu? Upita hlapić. Mi svaki dan idemo poljem i livadama pa vidimo da je trava svaki dan veća a i kukuruz svaki dan gušći. Potom onda znamo da to nitko drugi ne bi mogao učiniti nego Bog, reče najstariji pastirim domu se hlapić dosta začudi jer nije znao da se od trave i kukuruza može čovjek mnogo naučiti i da je iz polja i livada došla mudrost u hlapićeve školske i sve druge knjige zatim svi odoše da trgaju kukuruze za nove goste samo mali miško ostade da loži vatrom. prije nego li odoše po kukuruze hlapić izuje čizme da ih ne pokvarim jer je trava na livadi bila vlažna. Ali odmah opazi da mali Miško gleda na čizme. Zato reče Mišku, ne diraj čizme Miško, to su carske čizme pa će te ugristi ako ih obuješ. A jedan od pastira reče, to kako da će ugristi i metne u svaku čizmu nekoliko kopriva tako da Miško nije opazio. Tada odoše svi osim Miška. Kad je Miško ostao sam, gledao je dugo čizme. Činilo mu se da su sve ljepše i ljepše. Konačno nije mogao vjerovati do grizu. Zato pođe polagano do čizama. Miško je bio mudar. Polagano i oprezno pruži ruku u jednu čizmu. Ojoj! Vikne kad se opekao na koprive u čizme. Uistinu grizu! I zamisli se mali pastir poznavao je dobro koprive i nma skoro se dosjetio što je u čizmama onda omota ruku svojom dugačkom košuljicom i polako izvadi koprivu za koprivom kad su se pastiri s hlapićem i gitom vratili dođe mu susret miškom a na nogama su mu hlapićeve čizme bile su mu do pojasa i bio je tako smiješan u njima da se hlapić i nije rasrdio što je miško? Zar te ne grize u čizme? Upita hlapić. A, grizle su, ali im sam im ja povadio zube. Odvrati miškom. Svi se nasmiju mišku. Onda miško skine čizme i im dade ih hlapiću koji ih opet obuje. I obojica bijahu zadovoljnim. Da su svi ljudi tako dobri kao hlapić, mogla bi često i po dva čovjeka biti srećna s jednim jedinim parom čizama. Zatim, Posjedaše svi oko vatre. Djevojčice su mahale pregačama da se vatra razgori, a dječace su nataknuli kukuruze na dugačke prutove da ih pekum. Hlapić je sjedio i pripovjedao majstoru mrkonji o crnom čovjeku i o rđavome Grgim. Sad mi je najveća briga da nađem Grgu pa da mu predam rubac i forint od njegove majke, reče Hlapić. A gdje ćeš ga naći? Upita Gita. To ne znam, ali bih mu to tako rado dao i tako bih mu rado izručio što mu je mati poslala. Na sve mislim, neće li možda Grgana jedan put od nekuda pasti pred mene? To sigurno neće, nasmije se najstariji pastir. Da može ni kruška pasti pred tebe ako ne sjediš pod njezinim stavlom, a kamoli da bi čovjek pred tebe pao iznenada? Dva otkuda je pao čovjek pred hlapićem istom što je pastir to izrekao začuje se veliki štropoc s one ceste koja je išla u brda. nešto je jurilo i kotrljalo se putem čula se vika i psovanjem Hlapići svi ostali pogledaju po cesti s brda jurila su po cesti kolam konji su bili poplašeni da su strašnom brzinom trčali dizali su glave i bacali oko sebe pjenu kao da su bijesnim. Kola se kotrljala i nagibala s jedne strane na drugu kao njihaljka. Činilo se da će se svaki čas stropoštati u jarak. U kolima su sjedjela dva čovjeka prestravena lica. Jedan od njih vukao je k sebi jednu uzdu. Druga je uzda pukla i udarala je po konjima koji su sve bjesnije jurili. O, vikne Hlapić, zaustavimo ta kola. I potrča na cestu, stane na sred puta, podigne obje ruke u vis, vičući i svega grla i mašući rukama. Hlapić je više puta vidio da se tako zaustavljaju poplašeni konjem. Kola su bila još daleko, no bilo ipak pogibeljno vidjeti kako jure ravno prema Hlapiću. Ali prije nego li će doći do hlapića, zanjišu se kola nalete jednim kotačem na kamenje kraj ceste i prevranu se velikom silom. Konji se propeše kao dvije kule i u isti čas budu iz kola izbačena dva čovjeka, pa se skotrljaju ravno u grabu pokraj hlapića. Oha, vikne hlapić na konje. Oha, zaviknuši Gita i svi pastirići koji su dotrčali na cestu. A konji koji su disali kao dva ognjina zmaja, stali su kao ukopani kad su se kola izvrnula. O, o, o priskoči Gita i prihvati konje za uzde. Ala je lijepi krasan ovaj konjić, hajde da ga ispregnemo, ja bih jahala. O, taj konj gotovo tako lijep kao i moj sokol. Ona se naime sjetila svojega konjica u cirkusu i to ju je jako razdragalo, da nije mislila ni na što drugo. To se češće događa kod djevojčica. No, hlapić je znao da sada ima do ozbiljnijega posla. Zato ostavi konje giti i pastirima, a on pođe do grabe da vidi što je sona dva čoveka što su pala s kolam. Da je hlapić znao kakvoga iznenađenje čeka, zaista bi malo promislio što da učini, ali onda ne bi bilo iznađenje. U grabi su najme ležali, bože moj, ipak je hlapića zazivlo srce. U grabi su ležali crni čovjek i rđavi Grga i upravo su se počeli dizati kad je hlapić došao do njih. Pošto nije znao što bi sada bilo najpametnije da učini, to hlapić reče ono što se uvijek može reći. Dobar dan. Upravo je dobar dan. Valjda zato što smo se izvrnuli. Upita crni čovjek izgrabe tako dubokim glasom kao iz groba. Dobar dan je zato što ste ostali živi. Odvrati hlapić na glas. Ali odmah pomisli za sebe. I dobar je dan zato što ću moći Grgi dati rubac i forintu. A onda pomisli hlapić kako li će se to svršiti kad crni čovjek opazi da sam našao svoje čizme? No, crni čovjek nije ni pogledao hlapića, tako se žurio. Čim je ustao, ljutito vikne grgi. A što sjediš? Noge su nam i ruke ostale čitave, a za razgovor nemamo vremena. Ajde da vidimo što je s konjima. Vidjelo se da mu se jako žurim. Izađu dakle crni čovjek i grga iz grabe i pođu prema kolima. Ali sada je bundaš prepoznao crnoga čovjeka. Kao bijesan zareži na njega, skoči prema njemu i uhvati ga za njegovu crnu kabanicu. Crni čovjek gurnu nogom bundaša, no onda se okrene prema njemu i reče, O, tebe sam ja već jedan put negdje čuo režati kraj bundaša je stajao hlapić. I sad istom opazi prepoznat crni čovjek hlapića i njegove čizme. Jedan čas je stajao kao ukopan. Vidjelo se da se svakojake crne misli gone u njegovoj crnoj glavi. Gledao je hlapiće kao jastre plijen. A hlapić, premda malen, stajao je ravan kao svijeća i gledao je crnomu čovjeku ravno u oči i mislio, bilo kako bilo, mojih čizama nećeš dobiti dok sam ja živ. A bundaš je pokazao svoje bijele zube i mislio, ne diraj mojega hlapića. Činilo se, sad će biti zlom. No, to je trajalo samo čas, a onda crni čovjek promrmlja, nemamo vremena i odmah vikne opet grgi koji je stajao kraj konja. Preži konje nesrećom! Uzde su potrgane, odgovore zlovojno grga. Ne možemo dalje. Moramo dalje, ljutito vikne crni čovjek i pograbi uzde da vidi što je s njima. Sad se dogodi nešto takva čemu se crni čovjek najmanje nadao. Hlapić naime pristupi k njemu i reče, ja ću vam popraviti uzdem. Kako ćeš ti, obuveni mačak, krpati uzdem, odrese se crni čovjek i omiri hlapić od čizama do kape. Obuven jesam, premda sam dva dana bio bos, odgovori hlapić, ali mačak nisam Da sam mačak, ne bi znao krpati, ali ja sam šegret hlapić, nosim u torbi šilo i dretvu i pokrpat ću vam uzde, jer vidim da vam se žurim to je zbilja bilo lijepo od hlapića, jer ima malo ljudi koji bi pokrpali uzde onomu koji im je ukrao čizme. Zatim skine hlapić svoju torbu s ramena, pa izvade iz nje šilo, dretvu i malo kože. Onda pristupi konjima i počne skidati uzde i remenje. Kad je vidio crni čovjek da se hlapić hvata ozbiljnog posla, reče, do, mali, dobar si ti, krpaj samo brzo pa ćemo izbrisati iz pameti što je bilo s čizmama. Ja jednako radije nosim čizme na nogama nego li u pameti, odgovori hlapić. Zatim sjedne na kamenje kraj ceste i počne krpati uzdem. Pravo je čudo kako je veseo taj postolarski zanat. Čim je hlapić počeo bosti šilom izvlačiti dretvu, počeo je odmah i pjevati i fučkati, upravo kao u radionici majstora Mrkonjem. Umalo da nije i zaboravio kako ima ozbiljna razgovora s Grgom. Grga je sjeo sada kraj hlapića da mu pomogne raditi, a crni čovjek ode da popravi na kolima što se pokvarilo. Gita i pastirići odvedaše konjina livadu i u pašum tri, Grga i Hlapić. Kad su Grga i Hlapić ostali sami, reče Hlapić tiho Grgi. Grga, ja ću dobro pokrpati uzde, a ti se s njima odvezi daleko i ne idi u svoje selo. Tamo čekaju seljaci da te ubiju. Grga je šutio i gledao Hlapićeve čizme. Po tim čizmama znao je Grga da seljaci u istinu znadu da je on s crnim čovjekom krau. Grga, Reče hlapić opet, tvoja majka šalje ti nešto, neću da ti dadem dok mi ne obećaš što te bude molio. Što hoćeš da ti obećam? Upita tiho Grgam. Obećaj mi da ćeš ostaviti crnoga čovjeka i da ćeš otići daleko u svijet, tamo ostani sam i budi pošten. To ti je poručila tvoja bolesna mati i plakala je kad mi ovo za tebe dala onda izvade hlapić iz torbe rubac u kojem je bila umotana forinta i dade ga grgem. Kad je Grga vidio rubac svoje majke i kad je čuo što mu je poručila, bilo mu je žao kao malome djetetu. Više puta, kad se veliki ljudi sjete svoje majke, bude im u srcu milo kao i maloj djecem ali Grga nije dospio da mnogo odgovara hlapiću, jer je već dolazio crni čovjek. Grga brže metne u džep rubac s forintom i šapne hlapiću. Krpaj dobro uzdej, hvala ti dobri hlapiću. U to je došao crni čovjek. Gotovo je, reče hlapić, koji je upravo svršio posao s uzdama. Ovamo konje, brzo, viknu crni čovjek. Pastirići i Gita dovele su na to konje. Jedan od konja bio crn kao gavran, a sjajan kao suncem, Imao je dugačku grivu i rep, pravi pravcati vranac. Bog zna hoću li ikada opet vidjeti toga konjića? uzdahnu Gita kad su konje već bili upregnuti. Bo na nećeš skakavice, reče onaj crni čovjek tamo ako taj kon ide, nećeš ti sigurno nikad oći. Ajdemo žurno, nema razgovora. Sve je bilo spremno. Crni čovjek skoči u kola, a do njega sjedne Grga. Hlapić pogleda Grgu i učini mu se da je žalostan. To je dobro, pomisli Hlapić, jer tko može da bude žalostan, taj će biti i dobar. Crni čovjek ošinu vranca i konji potrčaše kao strijele dalje po ravnoj cesti. Lapić, Gita i pastiri gledahu za njima. Jedan pastir reče, tjeraju tako brzo kao da su nešto krivi. Neka samo tjeraju, odvrati Hlapić, ne bih rado više susreo crnoga čovjeka. Kako bi ga mogao opet susresti kad si rekao da je ova zemlja velika, upita Gita. Kad sam pošao da tražim čizme, učinila mi se velika i široka kao sedam caravina. A sad, kad se bojim da ću susresti crnoga čovjeka, čini mi se malena i tjezna kao rog. Odvrati hlapić. Na to su sjeli svi oko vatre. Hlapić je izvadio pečenku i gibanicu i kako ih je sedmero sjedjelo oko vatre, to je hlapićeva torba začas bila prazna. Sad nije više izgledala kao bumbar, nego je bila tanka i plosnata kao knjiga o tri lista. Četiri. Noć u zapečku. Pastirić i Hlapić s Kitom dugo su razgovarali o svem što se dogodilo, pa je već počeo sumrak da se hvata i bilo je vrijeme da se ide kući s kravama. No, oni su tako živo razgovarali, sve gledali u vatru, da ne bi te večeri ni opazili da je sunce zašlo, niti bi se sjetili ići ravno kući s kravama. Najveća bijela krava što je oko njih pasla, priđe k malomu mišku i tiho ga lizne upravo po goloj nožici. Hajdemo miško kući, mislila je tim reći krava. I izbilja, miško podigne glavu te opazi da je sunce zašlo. Aj, većem rok, vikne on. I svi ostali podignu glave i vide da je vrijeme da se ide kućem, te stanu brže sakupljati krave. Gita upita hlapića, a kuda ćemo mi? To nije znao ni sam hlapić, bilo je prekasno da se ide dalje, a noćišta nije su imali. Sad je hlapić bio u neprilici, ali Gita je upamtila što je danas vidjela. Ona je saznala da hlapić nosi šilo i dretvu u zase i znala je da je to veliko blago. Ponudi se pastirima da ćeš im u kući pokrpati opanke pa će nas primiti na noćište, reče Gita. Hlapić se zastiri da se on, tako mudar, nije bez Gite mogao dosjetiti kako da se prehrani sa svojim zanatom pastiri obećaše da će ih primiti na noćište i tako pođoše svi zajedno u selo koje nije bilo daleko. Krave sa zvoncima išle su naprijed. Za kravama išao je bundaš koji ih je u red tjerao kao da je pastirski pas. A iza bundaša išlo je pet pastirića pa hlapić i gitam. Hlapić je nosio na ramenu gitinu papigu s kojom se vrlo sprijateljio. Papiga je toga dana toliko puta čula ime Grga, da joj je to ime ostalo na jeziku, jer papige nose svoje znaje na jeziku, a ne u glavi. Kad su dakle došli u selo, vikala je papiga svakome seljaku kojeg bi sastali. Dobro večer Grga! To mu se da kako svaki smijao, i onaj koji se zvao Grga i onaj koji se nije tako zvao tako je cijelo selo još iste večeri znalo za Hlapića i Gitum. Hlapići i Gita unišli su sa kravama i s Miškom i njegovim bratom u jedno dvorištem. Hlapić obeća Miškovim roditeljima da će im sutra dan pokrpati sve opanke u kući, a oni primiše njega i Gitu na konak. No to bi oni onako bili učinili jer su seljaci uvijek dobra srca naprama siromašnoj djecim. Poslije večere pođoše spavati. Djeca su spavala u zapečku. Zapečak je široki prostran. Zimi grije, a ljeti hladi. I ako ih je sada bilo četvoro, ipak se slatko spavalo. Samo gitina papiga morala je da bude zatvorena u košari koja je visjela nad zapečkom na To zelena sova ima grbav glas, nos kao, kao vještica, rekao je Miško mogla bi nam u noći izvoditi srce. A baka što je spavala na krevetu pogledala je papigu sa strane i njoj se činilo da bi to moglo biti. Baka i Miško uvijek su naime složno mislili i zato je morala papiga u poklopenu košarom pa na gredu. Onda svi zaspaše. Prije jedno što je hlapić zaspao, računao je u glavi kako li je daleko od majstora mrkonjem onda izračunao da nije baš daleko i da bi za jedan dan mogao prevaliti sav put što ga je prošao onda za pet dana. To je bilo radi toga što se s Gitom nije moglo brzo putovati. No, hlapiću je bilo teško i pomisliti da se rastane s Gitom i da ostane opet sam s bundašem na putu on je bio zadovoljan što još nijesu našli Gitinoga gospodara i cirkus, premda je Gita putovala za to da ga nađem. Tako je razmišljao hlapić u zapečku. Bile su to da kako brige, no onda pomisli hlapić, Brige dolaze i prolaze same, ne koristim misliti. Grga je sam pao predame u jarak. Da sam ja deset godina promišljao kako ću ga naći i kako ću mu predati rubac, ne bi se tomu dosjetio. I tako zaspi hlapić. U sobi je sve već slatko spavalo. A najslađe su spavali Miško i baka, premda su mislili da je vještica u košari na gredi. Ivana Brlić-Mažuranić te zgode Šegrta Hlapića Šesti dan putovanja Jedan Mali postolar i prosjakinja Jana U prvu zoru ustane Hlapić za zapečka Jer je znao da ga zanat čeka No otac i mati miškove već su bili napolju na poslu Nitko ne može ranije od seljaka ustati Hlapić dakle sađe sa zapečka, pljesne rukama i vikne djeci. Opanke, amo, nema spavanja. Djeca sađu sa zapečka. Svi su bili kuštravi i topli kao ptići iz gnjezda. Začas ležala je pred hlapićem cijela hrpa opanaka. Valja dobro raditi, pomisli hlapić. Sunce se diglo pred kućom u hladu smjesti se hlapić sa svojim zanatom. I kako je počeo raditi, nije više ni na šta mislio negoli na svoj posao. Gita nije rado ni gledala gdje se što ozbiljno radi, zato je odmah ostavila hlapića i otišla sa seoskim djevojčicama da preskakuje platno, što su ga bijeli ležene na travim da kako da je Gita skakala bolje nego li druge djevojčice, kad u cirkusu i onako nije ništa drugo radila. Preskočila je tri reda platna i pala susjede na platnom. No srećom, nije bilo susjede kod kuće da to vidim. Hlapić je dakle radio, a Gita se igrala. Selom je prolazila prosjakinja janam. Kad je došla do hlapića, začudi se ona kakav li je malen opančar u visokim čizmama otvorio zanatu selu. Onda upita prosjakinja i jana hlapića. O bili ti staro i siroto i ja oni pokrpao opanke. Kako da ne bih, mene ionako onako šalje car da idem po ovoj zemlji pa gdje treba pomoć da tamo pomognemo, odgovori hlapić. Ako je tako, onda bi trebalo da vas više takvih prolazi po ovoj zemlji. Odvrati prosjakinja. Tražili su više takvih, ali nije nitko htio da ide za tim poslom osam šegrata hlapića. A to sam ja. Da kako, da sve to nije bila istina. Ali je zgledalo kao istina, pa se stara prosjakinja nasmijala. Onda hlapić uze krpati opanke stare Jane. A Jana je sjedila i pripovijedala hlapiću sve što je u tri sela bilo, jer je ona išla od sela do sela. Zinko, putuj samo po danu, rekla je ona kad joj hlapić reče da će još danas dalje. Prošle noći dogodila se nesreća u šumi za sela. Orabili su čovjeka koji je išao s kolima i s robom na sajam. Nitko ne zna je li živ ili mrtav onaj čovjek, a zlikovci su pobjegli s kolima. To nije bilo hlapiću milom. Tko god putuje, ne voli slušati da se putnicima dogodila nesreća. Ali tako je prepovjedala stara Jana a sve što je Jana pripovijedala bila je prava istina jer je ona svuda prolazila i sve znala dva na sajmu kad je prošlo podne reče hlapić Giti vrijeme je da idemo još je dalek put pred nama moramo potražiti tvoga gospodara Hlapiću! reče Gita. Ja sam se predomislila, ja ne idem više k mojemu gospodaru. Kad je Hlapić to čuo, obradovao se kao još nikada na svom putu. On je do duše znao da će to za njega biti veća briga, no barem neće biti sam na putu. Zatim se Gita i Hlapić oprostiše s Miškom i njegovim bratom i zahvališe njegovim roditeljima, pa odoše dalje na put išli su dobro i oštro, te su naskoro stigli u jedan veliki grad. Taj je grad bio tako velik da je imao jednu veliku crkvu sa dva tornja i deset mali crkvi s jednim jedinim tornjem. Imao je taj grad stotinu ulica, a u svakoj ulici vrvijeli su ljudi kao mravi svaka je ulica imala po četiri ugla a na svakom uglu stajala su dva stražara tako je velik bio taj grad ali hlapić i gita nijesu trebali da prođu svih stotinu ulica nego samo jednu jer su odmah došli na jedan vrlo velik trg na toj je pjeci baš bio sajam na sajmu je bilo dvije šatora, malenih i velikih. Prodavali su se crveni rupci, crni kaputi, plavi lonci i žute dinjem. Udarali su bubnjevi, i fučkale su fučkalice, jer se prodavalo i mnogo igračaka. Aj, kako je sve tu lijepo i veselo, reče Gita. Ostanimo malo ovdje. Eto ti ga na, pomisli Hlapić. Ja sam znao da će ona to reći čim vidi sajam. Nije htio uvrijediti Gitu, pa reče glasnom. Ne bi bilo pametno da ostanemo na sajmu. A zašto ne? Upita Gita. Zato jer bi ovdje mogao biti majstor Mrkonja. On do sada nije nikad išao na sajmove, no upravo nekoliko dana prije nego sam otišao rekao je kad bude prvi sajam ići ću na njega. Valjda nije za mene samo nesreća na sajmu. A zašto bi bila na sajmu nesreća za njega? Upita Gita. To ne znam, ali on je uvijek govorio da je od sajma sve zlo njegovo. Na to reče Hlapić. Nije pametno da ostanemo. Mogao bi ovdje biti majstor mrkonja, a mogao bi ovdje biti crni čovjek. A možda je ovdje tvoj gospodar s cirkusom? Gita se na to rasrdila i rekla, a zašto bi svi oni baš ovdje bili? Zato jer ovdje ima puno ljudi, a gdje ima toliko ljudi tamo bi mogao svatko biti, odvrati Hlapić. To nije istina, odgovori Gita. U peču ima još više ljudi nego li ovdje, pa ipak majster Mrkonja i crni čovjek nije su u peću. Lapić nije znao govoriti toliko koliko gita, zato se i nije htio dalje prepirati. I tako oni ostadoše na sajmu. Je li to bilo pametno ili nije, vidjet će se istom uvečer. Na sajmu svi ljudi tako halabuče da nitko nema po danu vremena misliti na ono što će biti uvečer. 3 dva košarača. Za sada je GT Hlapiću bilo da kako vrlo lijepo i zabavno na sajmu. Došli su najprije do jednog mjesta gdje se još jače vikalo nego drugdje na sajmu. Tamo su bila dva košarača. Jedan je košarač imao veliki šator plave i bijele boje. Pod šatorom stajali su redovi košara žutih kao zlatom a gore su visjeli na konopcima redovi košara crvenih i plavih, malih i velikih i šarenih i pozlačenih. A upravo u sredini visio je velik krasan koš. Ovamo, ovamo, vikao je košarač pod šatorom. Košare, košare, zlatom pletene, svilom vezenem. I kupci su dolazili po njegov šator kao pčele, jer kupci najviše trče onamo gdje najveća vika i pozlačena roba. A nedaleko sjedio je na zemlji drugi košarač. Bio je siroma i nije imao šatora. Sjedio je na vreći, a oko njega stajalo samo desetak prostih i sivih košara, jer drugih nije imao. On je šutio jer nije znao da se hvali. A, kod kuće je imao mnogo gladne djece, pa je bio žalostan što nitko ne kupuje njegovu robu. Kad god bi se koja žena približila da pogleda siromahove košare, počeo je onaj košarač pod šatorom vikati. Ostavi tu robu, ovamo, ovamo, ne kupuj sa zemlje košara, smjećati se susjeda da si na smeću našla robu ovdje kod mene zlato. I svi su ostavljali siromaha, pa išli pod šator kupovati robom. Gita i Hlapić dugo su gledali što to biva. Gita je imala dobro srce, a još bolji jezik, pa reče da hoće grom da udari u taj njegov šator pa da ga poklopi taj veliki koš. Baš u to vrijeme dolazilo je opet mnogo žena prema košaračima da kupuju robom. Već iz daleka stade vikati ona ispod šatora. Ovamo, ovamo, tu su košare kao zlatne jabuke. I poče rukom njihati i tresti košare nad svojom glavom. Hlapiću, na put reče Gita ja sam se nešto dosjetila. Prže, hlapiću, daj mi tvoj nož. O, to će biti smiješno. I Gita sama turne ruku u hlapićevu torbu i izvadi nož. Onda kao vjeverica potrči, sakrije se iza šatora. Što će to sada biti, pomisli hlapić. Ali da vidiš, Baš kad su se žene došle do šatora da kupuju košare, dogodi se nešto takvo da su se svi koji su tamo stajali htjeli popucati od smijeha. Iznenada najme počele su padati kao kiša košare koje su visjele nad onim košaračem u šatorom. Najprije jedna pa onda četiri pa deset, tok, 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 padale su košare i zlatne i bijele i plave i šarene tu je pukao konopac na kojem su visjele košare. Uf, uf, vikao je košarač i branio se rukama i nogama kao bijesna osam. Ali u to naopako pukne i drugi konopac. Iznova se spuste košare, tok, tok, tok. Udarale su košare po glavi i po leđima košarača. A on je mahao i skakao i vikao tako dugo dok nije i on pao. Sada vidiš, valja se košarač među košarama i sve viče i kriješti, uf, uf, hoće da se iskoprcam ali u to, bum, srušio se i veliki košpa, poklopio košarača i nije ga više bilo vidjeti. Samo su ruke i noge virile iz koša, košarice su letjele na sve strane gdje se on valjao pod košem i mahao rukama i nogama. Svi su se smijali kao pomamni i nitko nije znao kako se to dogodilo. Iza šatora čučala je gita i gledala kroz jednu rupicu u platnu pa se smijala. Smijala se većma nego drugi, zato jer je ona prerezala hlapićevim nožem iza šatora krajeve oba konopca. To nje je čučao je hlapići gledao kroz rupicu. On je odmah znao čim su košare počele padati da je to gitim posao pa je dotrčao za šatorm. Hlapić do duše ne bi nikada činio ovo što je Gita učinila, ali sada kad je kroz rupicu gledao kako se valja košarač kao velik crn kukac među žutim košarama, sad se Hlapić počeo tako smijati da mu je torba poskakivala na leđima a Gita je držala usta rukom samo da ne vrišti od smijeha. Ali sad bježmo da nas ne opazi, reče Gita, dok se on valja, prodavat ćemo mi košare onoga siromaha. Gita potrči do onoga siromašnog košarača i reče, ako vam je pravo, prodat ću ja vašu robu. I odmah pograbe Gita limeni tanjur koji je siromašni košarač pripravio za novcem. Tanjur je bio još prazan. Gita počne udarati komadom drveta u tanjuri, počne vikati Košare, košare! A onda podigne jednu košaru na rame i metne u nju papigom. Papiga je s Gitom kreštala Košare, košare! Gita je lupala u tanjur iz svih sila. I odmah je došlo puno ljudi i žena. Čim je oko košara počela kriještati papiga i bubnjati limeni tanjur, odmah su svi opazili da su te sive košare bolje i čvršće nego one pozlačene. Tako biva na sajmu, a i drugdje. Svi su sada počeli kupovati košaru za košarom od siromaha. Još nije bijesni košarač pod šatorom, pravoni izvukao svoju crvenu glavu ispod velikog koša, a Gita i Hlapić već su rasprodali sve siromahove košarem. Siromah se čudio, radovao i smijao od sreće. On je mislio da je Gita sa svojom lijepom otvorenom kosom s neba pala da mu pomognem kad su bile košare rasprodane. I strese gita sav novac u limeni tanjuri, pruži ga siromahu košaraču. O, kako im je on hvalio! Košarač im na to još ponudi da odu s njim u njegov siromašni stan i da tamo prenoćem. Ali hlapić i Gita htjeli su još da vide sajam, zato zahvale košaraču na njegovoj ponudi. A hlapić reče, Hajdemo sad dalje da nas ne uhvati ona ispod košam I Hlapić i Gita odošem. Nitko ih više ne bi našao među tolikim ljudima. A siromah košarač sjedne i izbroj krajcare u limenom tanjuru. Bilo je upravo šest kruna. E, kad su tako dobra ta djeca, neka ih sreća prati, reče on sam u sebi. Da je znao siromah košarač kakvo zlo još danas čeka Hlapića i Gitu, sigurno bi ih odveo u svoj siromašni stan da ih očuvam. 4. Na vrtuljku Već su svi prodavači promukli od vike, a to je na sajmu znak da je večer blizu. Hlapić i Gita došli su u to vrijeme na ono mjesto sajma gdje se okreću vrtuljci i gdje pucaju male puške. Tamo je najveselije, zato jer tko god se jedan put okreni na vrtuljku, to mu se zavrti u glavu i on zaboravi na sve brige. Svi su se vrtuljci okretali, samo je jedan stajao a baš taj bio je najljepši, jer je imao hiljadu malih zvončića i sav je bio srebrn. Ali gospodaru toga vrtuljka utekle su dvije sluge. Jedan od njih morao bi prodavati karte za vrtuljak, a drugi bi morao zvati ljude na vrtuljak, jahati na drvenim konjima i labudovima, te pokazivati svakojake vještine a obojica se moraju neprestano vrtjeti na vrtuljku. Da kako da gospodar to nije mogao sam obavljati jer je bio vrlo debeo, pa bi mu pozlilo. To je dobro, reče Gita. Mi ćemo mu se ponditi za taj posao pa ćemo dobiti večeru i noćištem. Oni se dakle ponde gospodaru vrtuljka. Kad je gospodar vidio zelene hlače i sjajnu kapu Hlapićevu i kad je opazio papigu i srebrnu suknicu Gitinu, obradovao se vrlo. Oni su izgledali kao da su se upravo za vrtuljak obukli. Odmah ih je primio u službu. Gospodar ode unutra i navije stroj. Hlapić Gita sjednu svaki na jednoga konja. Trublja za trubi. I za jedan čas zavrti se srebrni vrtuljak i zazvone sve zvonci. Hiljadu zvonaca. To je bila radost. Gita je stajala na konju, mahala rukama i nagibala se desno i lijevo. A hlapić je vikao, samo dvije krune. A vrtuljak se okretao s njima da je sve sjevalom. Ljudi su ostavljali druge vrtuljke i svi su došli na ovoga, jer takve lijepe djevojčice i tako šarenoga sluge u čizmama nije bilo nigdje. To je trajalo kasno u noć. Sve veselije bivalo je bivalo na vrtuljku, a najveselije je bio gospodar koji je nabrao punu vrećicu novaca. Hlapić mu je neprestano nosio pune tanjure filiram toliko koliko se hlapić toga dana vozio na vrtuljku sigurno se još ni jedan postolarski šegret nije vozio. To bi jedva i kalfa mogao da naplatim. Samo je bundaš sjedio i gledao za vrtuljkom i čudio se što li je to hlapiću palo na pamet da se toliko okrećem. Bilo je već jako kasno, ali dok se vrtuljak okreće ne može nitko znati koliko je sati. Zato se hlapić i gita začudiše, kad je stroj iznenada stao i gospodar viknuo debelim glasom ljudima. Hvala lijepa, 11. sati, sutra ćemo dalje. Ljudi se raziđoše, a gospodar vrtuljka donese velike plahte. Gita hlapić i on zamotaše cijeli vrtuljak u plahtem. Sad se nije vidjelo ni tisuću zvonaca, ni srebro, ni konji, ni labudovi, nego je vrtuljak bio kao velika siva gljiva. Onda gospodar odvede Gitu i hlapića pod jedan šator gdje se je prodavalo jelom. Već je bilo prazno na sajmu. Samo još nekoliko ljudi s dugim brkovima sjedjelo je pod tim šatorom. Giti Hlapiću već nije bilo tako lijepo na sajmu kao po danu. Gospodar Vrtuljka naruči večeru, pa onda Gita, Hlapić i Bundaš hum. Svi su šutjeli jer su bili umorni nekako neveseli. Kad su bili gotovi s večerom, ustane gospodar, plati večeru i oni pođuše natrag do vrtuljka. Kad su došli tamo, reče gospodar, sad s Bogom, djeco, hvala vam. Lapić i Gita začudiše se i uplaše. Oni su mislili da će ih gospodar vrtuljka primiti na konak. Lapić to reče gospodarom gospodar odgovori da je unutra u vrtuljku samo jedan krevet za njega i da nema mjesta za njih. To je bila istina, jer je gospodar bio tako debeo da je jedva i sam mogao unutra kraj stroja spavati. O kraj konja i labudova ne dam spavati, reče gospodar Kratkom. Zatim još reče, nije zima na polju, a je velika. Možete spavati gdje god hoćete. Zbogom, laku noć. Na to odgrne gospodar malo plahtu s vrtuljka. Uvuče se unutra i nije ga više bilo. A Gita, Hlapić, Bundaš i Papiga ostadoše u mraku u noći sami samcati na velikoj pijaci nigdje nije bilo nikoga, samo mrak. I svih se šatora čulo samo hrkanje trgovaca koji su spavali kraj svoje robe. To je bilo doista žalosno i neugodno. Grad je bio tako velik, imao je sto ulica, a u svakoj ulici stotinu kuća. Pa ipak su hlapići gita stajali pod vedrim nebom, i znali su da ne mogu nigdje pokucati i da noćas nemaju noćišta pet bez krova hlapić pogleda gitum kroz mrak je nije mogao dobro vidjeti no ipak opazi da je ona spustila glavu i počela gladiti svoju plavu suknjicom Hlapić je dobro znao da je to znak da će Gita proplakati, ali to nije mogao da gledam. Zato reče veselo, ne boj se ništa, toplo i tiho vrijeme, spavat ćemo na polju, imat ćemo bar dosta uzduha ako i ne otvorimo prozore. Tako se šalio hlapić, a onda reče, hajde, nađemo mjestom odmah kraj vrtuljka ležale su prazne vreće i krpe u kojima su trgovci dovezli robom. Lapić je to upamtio. On odvede je sada gitu onamom. Vidjelo se nije gotovo ništa pa su tapali po mraku. O, da smo bar otišli s košaračem k njegovoj kući, uzdahne Gita. Onda se ne bismo vozili na vrtuljku, reče Hlapić i oboje se razveselišem, Kad su se sjetili kako je lijepo bilo dok su zvonjali zvonci dok se okretao vrtuljak. Zatim hlapić napipao u mraku vreće i krpe i namjesti ih kako je najbolje mogao. Evo vidiš, reče on Giti, spavaćeš kao graškova kraljevna. Kita je smjestila svoj papigu kraj sebe i legla na svoj ležajem a hlapić i bundaš legoše jedan do drugoga na golu zemlju. Bundaš je tiho i tužno cvilio. Ne radi sebe, jer je on uvijek na zemlji spavao, nego radi hlapića. Sve je bilo tako tužno da su Gita i hlapić morali nešto razgovarati. A kakva je to bila Graškova kraljevna? upita gitam. Ona je rado slušala priče o kraljevnama i po danu kad je sunce sjalo, a kamoli ne sada kad je sve bilo tako žalosno oko njem. To je bila kraljevna koja je zalutala i došla u neki zlatni dvor, počne pripovijedati hlapić. Dvor je bio sam zlatan, pače, stube i pragovi bili su od suha zlata, ali u dvoru je živjela jedna stara kraljica koja... Nikomu nije vjerovala. Ta stara kraljica nije dakle vjerovala da je prava kraljevna k njoj zalutala. Zato ona metne u krevet kraljevne jedno srno graška, a na nju tri slamnjače i deve blazina. Osjetili grašak preko tri slamnjače i deve blazina, onda ću znati da je prava kraljevna, reče stara kraljica drugi dan ujutru upita stara kraljica kraljevnu kako je spavala. O, začne plakati kraljevna, mučila sam se cijelu noć i puna sam modrica, bilo je čitavo tvrdo brdo u mom krevetu. Sad je stara kraljica bila sigurna da je to prava kraljevna. Samo prava kraljevna može biti tako nježna da osjeti graša kroz devet blazina kao brdo i poklonila je kraljica krajevnoj svoj kraljevski plašt i svoju zlatnu krunu, jer je ona bila već stara, pa ju je boljela glava od samog kraljevanja. Tako je pripovjedao hlapić, a to je bila vrlo lijepa i vesela pripovijest u njoj ima toliko blazina i zlatan dvor da su hlapići gita nakon te pripovijesti mnogo veselije zaspali na tvrdoj zemlji pod vedrim nebom. Bila je upravo ponoć kad su zaspali. Tako se svršio šesti dan hlapićeva putovanja. Sada dolazi sedma noć hlapićeva putovanja sve što se u toj noći dogodilo pričinja se kao pravo čudom no čuda ima svuda u svijetu i svi ljudi zajedno ne bi mogli izmisliti tolika čudesa koliko ih se svaki dan na svijetu događa pa tako je i hlapić na svom putu po bijelu svijetu doživio te noći mnogo čuda i mnoge neobične i pogibeljne zgode. Ali zato ipak neka nitko ne bude u preveliku strahu. Hlapić je tako malen i tako dobar da će valjda srećno izbjeći svakoj pogiblim. Ivana Barlić-Mažuranić čutnova zgode šegrta hlapića. Sedma noć Hlapićevo putovanja. Jedan poznati glas. Jedva su hlapić i Gita zaspali, probudi se Gita jer je kroz san nešto čula, od čega ju je srce veselo zakucalo. Ona je sjela na svom ležaju i slušala. Negdje je rzao konj jedan put zarže konj, giti se učini da ona pozna taj glas. Drugi put zarza konj, giti se još većma učini da ona pozna taj glas. I treći put zarže konj, a Gita skoči sa svog ležaja i klikne. Hlapiću, o oh, hlapiću, da znaš čito to konj rže. Hlapiću, hajde sa mnom. Mjesec se već digao na nebu i bilo je svjetlijem. Hlapice se digne, pa onda on bundaš i gitam, pođu između šatora prema onoj strani, gdje se od časa do časa čulo ono rzanje. Još malo, pa hlapići i gita dođoše na jedan veliki prazan prostor. Nasred toga prostora stajao je veliki šator, zatvoren je tih kao da spavam. Nad vratima bila je dugačka crvena ploča, a na ploči velika slova. To je bio Gitin cirkus. O oh, hlapiću, hlapiću, klikne opet Gita. To rže moj soko, moj dragi, moj mali soko. Gita je u tom času zaboravila za strah pred gospodarom i zaboravila je kako više neće da se vrati k njemu. Ona je samo mislila na svog konjića, s kojim je tolike godine dijelila u cirkusu i dobro i zlo po kojega je na cijelom svijetu najviše voljela. Gita je sada toliko željela da vidi svoga konjića, da nije mogla odoljeti toj želji. Oh, hlapiću, ja idem unutra da vidim svoga sokola, reče ona. Onda ćete opaziti, gospodar, i mi ćemo se morati rastati, reče tužno lapić. O, nećemo, ja neću da ostanem kod njega. U cirkusu sad sve spava i nitko ne čuje ništa jer su svi umorni od predstave. Šaptala je Gita. O, molim te, hajdemo unutra. Stajale su sada posve blizu štale, koja je bila kraj cirkusa načinjena od platna kao cirkus. Gita je dakako dobro znala kuda se može unijići u njezin cirkus. Ona dakle pridigne s jedne strane malo plahtu i šapne još jednom. Vidiš, hlapiću, ovu da ćemo unići. I već se Gita uvukla u štalu, a za njom hlapić s bundašem. O, to je doista bilo odveć pogibeljno. 2. Po noći u cirkusu Odmah kraj ulaza spavao je na slami jedan čovjek. Ne boj se, šapne Gita. Taj se ne bi probuju da mu u uši zatrubiš. Ja znam kako se spava nakon predstave. Na jednom štapu visio je u štali obruč. To je bilo mjesto na kojemu je uvijek boravila Gitina papiga. Gita metne papigu na obruč. Kad je papiga vidjela na svom mjestu na kojemu je toliko godina boravila, pomislila je, sve je sve u redu i metnula je glavu pod krilo pa zaspala. Da kako, da se to samo papi je činilo. Za hlapića i gitu bilo je sad sve opasnije i opasnije. Oni su se srećno provukli kraj onoga čovjeka koji je spavao. U štali je gorjela svjetiljka. Hlapić opazi na svakoj strani štale po četiri konja osam konja, to da kako nije bilo puno za cirkus, ali za hlapića je to bilo jako puno. O, tiho klikne on, koliko je konja i kako su krasni. Ali Gita nije slušala, ona je već bila kod svoga malo konjića. Sokole, moj dragi sokole, šaputala je konjiću, grlila ga oko vrata i gladila rukom po bijelim leđima a Soko je okrenuo svoju lijepu glavicu i naslonio je Giti na ramen, te tiho zarzao od zadovoljstva. Sokole moj, mili moj, kako li ću te ostaviti, kako li ću te ostaviti, šaptala je Gita. Hlapić je u to pošao malo dalje po štalim. Ovaj vam je vranc najljepši, tiho zovne hlapić Gitu. Mi nemamo vranca, odgovori tiho gitam. Vidiš da je tu, odvrati Hlapić. Gita dođe k Hlapiću, izbiljam. Pred njima je stajao krasan malen vranac, kao ugalj, a sjajan kao suncem. Griva i rep bila mu je sasvim kratko odrezana, a oko zglobova imao je žute krasne navlake. Začuđeno je Gita gledala konja, dugo ga je gledala, a onda rečem. Ovo je pravo čudo, to je onaj isti vrac na kojemu su se jučer vozili crni čovjek i grga. Premda ima kratku grivu i kratak rep i žute navlake, ipak je to onaj isti vranac. Lapić što nije vjerovao i oni pođu k jaslama da vide vranca izblizam. Ali u to koji strah spopade gitu i hlapićam. Oni začuju na jedan put kako kroz cirkus netko ide prema štali. Čuli su se duboki muški glasovi, razgovor i teški koraci po pjesku i cirkusom. O, što ćemo, što ćemo, uplašeno prošapta Gita. To je moj gospodar. Oh, hlapiću, dragi hlapiću, ja neću da ostanem kod njega, ja se bojim što su mogli sada učiniti hlapići gita negoli sakriti se brže bolje pod jasle ispod vranca. Hlapić gita je bundaš, podvuku se dakle brzo pod jaslem. Pod vrancem je ležala slamam. Hlapić potegne rukom slabu pred jasle tako da ih nije mogao nitko vidjeti. U to uniđu u štalu dva čovjeka. Tri nova pogibelj. O Bože, tko to ide? Šaptali su hlapići gitam. Oni su čučali pod jaslama i virili slamom. Šutjeli su kao miševi, samo im je srce jako kucalom. A kad su ona dva čovjeka došla pod svjetiljku i kad su ih kita i hlapić prepoznali, onda ih je još veći strah obuzeo. Ta dva čovjeka bili su gospodar cirkusa i crni čovjek. O, otkuda se oni poznaju što rade tako kasno u štali? Pomisliše Gita i Hlapić i sve im je tješnje bivalo oko srca. Ali tko bi pomislio kakva nova pogibelj zaprijeti sad Hlapiću i Gitim? Crni čovjek i gospodar cirkusa pođoše ravno k vrancu i došli su tako blizu hlapića i Gite, da ih je od njih dijelila samo jedna šaka slame. Kako su sada istom šutjeli hlapić i Gita, tako su tiho disali, da ni slamka nije šušnula oko njih. Bundaš, moj dragi bundaš, nemoj lajati! Šaptao je hlapić bundašu uho i tjesno ga je zagrlio, jer je osjetio kako se bundaš trgnuo kad je prepoznao crnoga čovjeka. A bundaš je bio dobar kao dobar dan, pa kad je osjetio da hlapićeve ruke dršću, zašutio je kao mrtav. I sada su crni čovjek i gospodar cirkusa počeli razgovarati. Četiri dva opaka čovjeka. Da nije Hlapić bio tako siromašan, ne bi on valjda nikada vidio izbliza tako dva opaka čovjeka kao što ih je sada morao gledati i slušati. Na svijetu ima, naime, srećom isto tako malo opakih ljudi, kao što ima malo pušivoga boba uz dijelim, pa su i u ovome kraju živjela u to vrijeme samo ta dva opaka čovjeka. Ali Hlapić je bio siromašno dijete, a siromašna djeca poznaju cijeli svijet. Da nije Hlapić bio takav siromah, sigurno ne bi on sada u noći čučao pod jaslama, niti bi slušao strašni razgovor crnoga čovjeka i gospodara cirkusa. Sjutra odlazim s cirkusom preko sedam gradova u osmi grad, reče gospodar cirkusa. Pogledaj prije vranca kako sam ga uredio. Kad dođe na njega svila remenje i sedlo, neće ga sigurno nitko prepoznati, ne boj se. Ja se ne bojim, jer znam da si ti mudri od lije u planini, odgovori crni čovjek. Ali sad mi izbroj tvrde dok te vranca, jer nije bilo lako do njega doći. Izbrojit ću ti dukatem, Reče gospodar, no prije mi reci gdje je sada onaj čovjek čiji je bio vranac? Njega se ne trebaš bojati, on je u šumi gdje je šuma najdublja. Sve za nje stri konopaza najjači rast. Taj sigurno neće uteći kad sam ga ja vezao, niti će skoro ići na sajam tako reče crni čovjek i nasmije se tako strašno kako se smiju samo opaki ljudi kad govore opake stvari. Sad istom izvadi gospodar tešku kesu i stade brojiti zlatne dukate na ruku crnome čovjeku. Ali njihove su ruke bilo tako crne da su i zlatni dukati na njima potamljali. A sad z bogom, čakajo me kolaj moram dalje, tako je noč, reče crni človek. A kuda se tako žuriš? Upita gospodar. Idemo nočjo sprijezori po eno kravu. Krgu sem več tamo zinoč poslao, da me čakam. Ali krgi ne verujem punom, reče crni človek. A kuda idete po kravu? Upita gospodar. Ja još nisam bio na onom mjestu, ali mi rekoše da je kuća sama na cesti, a u kući nema nikoga nego žena i dijete. To će biti lak posao, ali još treba tri sata vožnje do tamo, jer idem naokolo, reče crni čovjek. O, kako ćeš naći tu kuću kad veliš da još nisi bio tamo, upita gospodar lako ću i naći. Čuo sam da je malena stara i okrpana i da je velika plava zvijezda na njoj, odgovori crni čovjek. Na to iziđoše i u cirkus. Zatim se čulo kad si pred cirkusom rekoše zbogom Bogom i srećom put, te je opet sve bilo tihom. 5. Hlapićeva odluka kad je sve utihnulo, izađu Gita i hlapić s pundašem ispod jasala. Nitko neće ni pomisliti kako je sada bilo hlapiću. Iz razgovora crnoga čovjeka saznao je hlapić da su crni čovjek grga orobili onoga čovjeka koji je išao na sajam i da su mu oteli robu i konje, a njega svezali u šume. Ali što je hlapić još više bilo na srcu, bilo je ovom. On je sada znao da crni čovjek i Grga idu noćas da odvedu kravu Marku i njegovoj majci, koji su bili tako siromašnim. Da kako da je o Markovoj kući govorio crni čovjek jer je samo Markova kuća bila u onom kraju tako malena i stara i samo ona imala veliku plavu zvijezu pod prozorima. Pomislivši sve to, reče hlapić samo ovo. S Bogom, Gito, moram se žuriti. Ostani kod svoga gospodara i nemoj plakati. Ali Gita je plakala prije nego li je hlapić pravo izgovorio te riječi. Kuda ideš, hlapiću? Šaptala je ona. Ja moram doći do Markove kuće prije nego li crni čovjek bude tamo da kaže Markovoj majici neka čuva svoju kravu, odgovori hlapić. O, siroma hlapić, kako li je dobro srce u njega, a kako je dalek put pred njim i kako su malene noge njegove. Hlapiću, hlapiću, to je tako daleko, a crni čovjek je na kolima, šaptala je Gita. Zato se upravo i moram požuriti. Zbogom, Gito, za tebe je bolje da ostaneš, reče hlapić. Ja idem za tobom, odgovori Gita i prestane plakatim. Hlapić nije imao vremena za razgovor. Zato on ne odgovori ništa, nego pođe do onoga otvora kuda su unišli u štalu. Podigne ih plahtu i izađe s bundašem u noć i mjesečinu. Za njim izađe gitam. Hlapić nije govorio ništa. Njegove čizme žurno su udarale po kamenu dugačke gradske ulice za njim su isto tako žurno lupale male gitine cipelice. Najbrže su pak tapkale noge bundaševe. A onda su izašli iz toga grada gdje im se činilo da svaki prozor sluša. Hoće li oni što god progovoriti o crnom čovjeku? Pred njima je sad ležala na mjesečini dugačka i beskrajna cesta. Bog zna, vidjeli mjesec daleko tamo na cesti jednu kućicu s plavom zvijezdom i hoće li on ove noći srećno dovesti hlapića i gitu do njem. Šest, po noći na putu. Mnogi ljudi pripovijedaju da trava i cvijeće noću razgovara. Ako li je to istina, onda su sigurno te noći sve livade šaptale. O, mala dječice, kuda ćete noću na tako dalet put? Ali hlapić nije mislio da je taj put tako dalek, niti je mislio na to da ga on ne može brže prevaliti nego onaj koji na kolima. Hlapić je samo mislio na to da mora svakako doći do Markove kuće prije zore. A to je jako dobro jer tko tako misli, ono mu noge same idu. Hlapićeve su noge zaista tako dobro i brzo išle da se Gita naskoro umorila. To je bilo zato jer ona nije poznala Marka i nije tako vruće željela kao Hlapić da mu pomogne. Hlapiću ja bi se malo odmorila, reče i za nekoga vremena Gita. U noći svaki čovjek tiše i govori, jer je takav mir da se svaka riječ daleko čuje. Ja nijesam umoran, reče Hlapić. Nemamo vremena, hajde još malo gitom. On se odmah pobojao da će biti teško s gitom. Gita samo malo uzdahne, pa su opet dalje stupali po cestim. Takako da je Gita neprestance mislila o vrancu, o grgi o crnom čovjeku, Ona je razmišljala kako li su oni mogli dovesti vranca u cirkus kraj tolikih stražara u onom gradu? Napokon je upitala hlapića. Kako to hlapiću da stražari nijesu lovili crnoga čovjeka i grgu kad su se dovezli u grad na vrancu? To je zato jer ovdje stražari stoje obično na uglu, a zlikovci se voze posred ceste, odgovorio je hlapić. To se do duše učinilo Giti vrlo smiješno, ali je onda odmah pomislila da je hlapić šegrat, pa je valjda pametniji od nje. I tako je Gita opet zašutjela. I onako njihov razgovor nije ništa koristio, jer je ipak uza sav razgovor bilo vrlo čudno u noći na putu i tko god nije još u noći išao između livada, mislio bi da sanjam. Kraj Gite i Hlapića svaki čas je preletio po koji veliki noćni leptir, što no udara krilima kao ptica. Po travi kraj ceste kasao je upravo uz Gitu jedan stari nakostrušeni jež, a tamo na livadama virile su svaki čas iz trave visoke uši kojega zecam a ono što je šuškalo i trčalo kroz grmlje upravo kraj hlapića i gite, to su bile prepelice. Po noći životinje ne bježe tako od čovjeka kao po danu i nije su tako plašljive. A to zato jer životinje znadu da se čovjek boji noći, a one se ne boje. I zaista bi Hlapiću i Giti ipak strašno bilo ovako u srednoću i na velikoj cesti. No s njima je bio bundaš, a bundaš je veselo pred njima trčao, mahao repom i dizao glavu k Hlapiću kao da mu govori Hajdemo sami, ja sve to dobro poznam. Kad su tako prošli opet jedan komad puta, reče Gitam. Hlapiću, daj da malo počinemo, ja ne mogu dalje. Zaista su gitine nožice bile još manje nego hlapićeve, a imala je na njima samo male svilene cipelice, dok je hlapić imao čizmice. O, gito, još je vrlo dalek put pred nama, još treba da preuđemo mnogo sila jedno raskršće, reče hlapić. Kad je Hlapić spomenuo raskršće, sjetila se Gita odmah kako su tamo na raskršću jurila jučer kola i poplašeni konjem i kako je pred njih pao crni čovjek. Hlapiću, Hlapiću, a da sada njegova kola dojure jure da nas nađu na cesti, reče Gita i počne plakati. Kad je Gita proplakala, onda dakako nije više bilo moguće da se ide dalje. Ona je sjela pokraj ceste i prikrila lice rukama. Hlapić je stajao pred njom i šutio. Što da sada činim? Mislio je Hlapić, Gitu nije mogao ostaviti samu noći na putu, a s njom sigurno neće nikako doći do Markove kuće prije zorem. Hlapić je bio žalostan jer mu se učinilo kao da iz daleka vidi i čuje kako se crni čovjek šulja da odvede onu lijepu šarenu kravu Markovu. Što da učinim, što da učinim, mislio je Hlapić. O Bože moj, nad tko god dođe sada u pomoć ovom malom šegrtu koji stoji žalostan u noći nad cestim. Sedam kola u magli. Tako je stajao hlapić i gledao desno i lijevo po cesti kao da čeka pomoć. Kad je tako pogledao natrag na prema gradu, opazi hlapić kako se u daljini nešto miče po cesti. Ali s jedne se livade vukla magla preko ceste, pa nije mogao na mjesečini raspoznati što se to miče u maglim. Samo se čulo kako nešto tiho i polako štropoće u noći nitko ne misli najprije to dolazi prijatelj, već svatko misli to ide neprijatelj. Tako je bilo i Hlapiću kad je razabrao da dolaze kola po cesti. Bilo mu je nekako čudno na srcu, a Gita je kroz plač šaptala. O oh, Hlapiću, zašto smo pošli noću na put? Samo bundaš je dizao njušku u visi, bio je zadovoljan Kola su se približila i činilo se kao da se veliko brdo valja po cesti. U magli se svaka stvar čini tri put veća nego li u istinu. Već su kola došla u blizinu hlapića i gite. Vidio se i čovjek koji je sjedio na kolima i tjerao svoga mršavog konja. U to je dobri mjesec zasvijetlio još jače svojim srebrenim svjetlom kola i čovjeka, a Hlapić i Gita kliknuši od radosti. Prepoznali su svoga prijatelja, siromaha košarača sa sajmam. Osam. Pomoć. To zaista nije bilo nikakovo čudom, jer se košarač nije tuda vozio zato što su Gita i Hlapić stajali u srednoći na cesti i trebali pomoći, nego se on tuda često vozio i kad njih nije bilo. Košarač se naime vozio uvijek daleko u jedan vrbik pod dobre šibe za košarem, jer u blizini grada nije bilo dobroga šiblja. Nijedan košarač nije išao tako daleko po šibe kao taj siromah, ali zato nijednoga nije su bile tako jake i dobre košare kao u njegam. Zašto je baš on morao da bude najsiromašniji u cijelom gradu, premda je išao najdalje po dobre šibe i pleo najbolje košarem? O tom nije hlapić sada imao vremena da mislim. O tom su već mudraci u onom gradu pisali velike knjige, ali ni oni ne znadu zašto je tako. Hlapić, taj bundaš, pohrliše prema kolimam. Kad ih je košarač opazio po mjesečini na cesti, pomislio je još više nego li prije da su ta djeca pala s neba, pa da noću putuju po mjesečini, a po danu pomažu siromasima. No, hlapić je sada sam trebao pomoći i on zamoli košarača da njega i gitu poveze komad putam. Košarač je bio vrlo srećan što može pomoći toj djeci, koja su mu na sajmu tako dobra bila. I tako hlapić Igita sjedoše u kola, a košarač potjera svoga mršavoga konja. Hlapić odmah pripovijedi košaraču zašto oni noću putuju. Na koncu reče, prije zore moram biti kod one male kućice, što ima plavu zvijezdu i što stoji sama na cesti. Ja znam gdje je ta kućica, odgovori košarač, nije daleko od mojeg vrbika. Kad dođemo do vrbika, pokazat ću vam put do kućice. Bićete tamo mnogo prije nego li zora svane. Da je to bilo hlapiću milo, može svatko misliti. Odmah mu se činila i cesta kraća. Košaračev mršavi konj išao je dobro i hitrom u dobroga gospodara uvijek je dobar konj. Ako šarače je konj sada znao da mora biti nešto važno, dok ga njegov gospodar naglo tjera. Kola su podjednako štropotala. hlapići i Košarač su razgovarali, Gita je zadrijemala u kolima. Bundaš je pak veselo trčao sad uz lijevi, sad uz desni kotač, kako je to uvijek otkad ima na svijetu pasa i kotača. Tako su se dovezli do onoga raskršća gdje je cesta prolazila na dvije strane. Mi ćemo na ovu stranu preko brda kroz šumu jer je to kraći put, reče košarač Hlapiću. O ne, idite onu da, vikne Gita koja se odmah probudila kad je čula da idu u šumu. To je ona šuma u kojoj su orobili nekoga čovjeka. Ali košarač je već mnogo godina išao onim putem i nije mogao vjerovati što Gita i hlapić pripovijedaju. Zato reče, to je mnogo kraći put do moga vrbika. Ne bojte se ništa, ja još nisam vidio u toj šumi zla čovjeka. Košarač je bio veliki siromah, a siromah čovjek malo se kada boji. Tako oni zakrenu kolima na brdo u šumom. Hlapiću je bilo pravo i drago jer je znao da je to kraći put do Markove kuće. A tko god ide nekomu u pomoć, taj se ne boji ničega već samo da će zakasniti. 9. Hlapić i Gita opet samim. Vozili su se najprije po cesti na brdo, a onda su unišli u šumom. Šuma je bila tako obasjana mjesečinom da se pričinjala kao rasvjetljeni dvorovi. Mjesec još uvijek bio jasan. Da li je bio na nebu koji oblačak, to nijesu mogli da vide ni hlapić, ni košarač, jer je šuma bila oko njih. Kad su dakle s kolima izašli iz šume, opazi hlapić da su na vrh brda, koje nije bilo baš visoko. A košarač zaustavi kola i reče, Evo, djeco, ova staza nalijevo dovest će vas do kućice s plavom zvijezdom. Najprije ćete doći do one šikare tamo dolje. Kad prođete stazom tu šikaru, odmah ćete vidjeti kućicu. Zatim reče košarač, jer je opazio da je tamo na nebu veliki oblak. Bit ćete na cesti prije negoli oblak sakrije mjesec a, što je sve Gita htjela prigovoriti. Kako li se ona uplašila kad je čula da će sad opet sami ostati. No hlapić odmah skoči s kola i reče košaraču. Hvala vam što ste nam pomogli. A košarač skine Gitu s kola i reče. Srećno pošli draga djeco. Onda potjera konja i pođe nadesno nizbrdo. A hlapić reče Giti. Naš je put na lijevo niz brdo. To se sve dogodilo tako brzo da Gita nije dospjela ni riječi da progovori ili prigovori. Tako Gita i Hlapić ostadoše opet sami s bundašem na putu na mjesečini među šumom i šikarom. Još jedan put im se iz daljine javi košarači zovne ih. Djeco! Oj, odvrati Hlapić, jer se kroz šumu i brda ništa tako dobro ne čuje kao oj. Pazite, blizu puta ima otkopana stjena. I izbilja, dolje upravo kraj Gite i Hlapića vidjela se na mjesečini velika stijena gdje se kamen vadio. Bilo bi opasno po mraku poći onda, jer bi se mogla noga ukliznuti, a putnik pasti i postradati. No Hlapić i Gita prođuše po jasnoj mjesečini kraj te stijene sa svim lakom, a onda su naskoro sašli s brda opet na ravnicu. Hlapićevo je srce bilo radosno jer je znao da je tamo iza one šikare cesta i Markova kućica s plavom zvijezdom. Sad će biti sve dobro ako ostane jasna mjesečina kako je košarač rekao deset, u šikari i mraku. Oblaci ne idu onako kako ljudi govore, nego onako kako ih vjetar nosim. Sve do šikare vidjeli su hlapić i gita svoj put tako jasno kao da je dan. No kad su unišli u šikaru i bili u srednjem, postalo je mjesečevo svjetlo sve slabije i slabije. Dolazio je oblak da pokrije mjesec. Staza je kroz šikaru bila uska i slabo se vidjela. Hajdemo samo, hajdemo, govorio je Hlapić sam sebi. Ja posve dobro vidim. Hlapić je vrlo mudro činio kad je to sam sebi govorio. Njegove su oči odmah mnogo bolje vidjele u mraku čim je to izrekao. Gita je išla za Hlapićem jer ona nije ništa vidjela u mraku, a bundaš je išao pred Hlapićem. Onda je došao oblak i pokrio mjesec sa svim. Oblak je bio gust i težak. Sad je zaista u šikari bio takav mrak da se nije moglo ništa vidjeti. Hlapić je tapao rukama da nađe stazu, a trnje i šibe hvatale su s desna i s lijeva gitu za njezinu plavu suknicom. Sada ne možemo dalje, reče Hlapić, jer ne vidimo staze pa bismo zalutali. Da kako, da je to bilo žalosno jer se žurio k Marku. Ali hlapić nije htio biti žalostan jer je gledao na nebo i nadao se da će oblak skoro proći, a Markova kuća nije više daleko. Sad ćemo malo sjesti i pričekati, rekao je hlapić Giti. Na to su sjeli u mraku i tišini na jedan panj koji je ležao u šikari i šutjeli su. Oko njih je sigurno bilo u šiblju i šikari mnogo ptica, kosova, sjenica i divljih kolobova. No, oni su dakako šutjeli isto tako kao hlapić i gita, jer su se valjda bojali lisice. O, samo da mogu zavremena doći do Markove kućice, reče napokon hlapić. O, samo da crni čovjek ne ide istim ovim putem, uzdahne gita on je rekao da ide naokolo, a ovo je prijeki put, odvrati Hlapić. U isti čas učini se u Hlapiću i Giti da nije u šikare više tiho kao prijem. Na drugoj strani šikare, iza njih, nešto je šuštilo. O, oh, Hlapiću, što je to? upita Gita tiho. Valjda je zec, odgovori Hlapić. Zatim se čulo kako puca suho granje, o, oh, hlapiću, hlapiću, što je to? šaptala je sve tiše u onom mraku. Možda je lisica? odvratio je hlapići, ustao spanja, te držao bundaša uzasem. No, nije mogao ništa vidjeti, jer je oblak još uvijek bio nad mjesecom. U to je grmlje sve bliže i bliže počelo pucati. Granje se lomilo, a hlapić je tad znao da nešto veliko ide kroz šikaru. O, oh, hlapiću, hlapiću, to nije lisica. Prošaptala je Gita tiho kao dah. Onda je započne govoriti hlapić. U taj čas zavrisne Gita u sav glas. Hlapiću, hlapiću. Sa svim blizu Gite zakašljao je naime čovjek. Jedanaest. Stravam, Kad je Gita vrisnula i zovnula hlapića, prestalo je na jedan put šuškanje u grmlju. O, to je bilo još strašnije. Ta tišina pa onda onaj mrak, nigdje se ništa ne miče. A ipak hlapiće Gita znadu da je ovdje u grmlju sasvim blizu njih čovjek, a ne znadu tko je i što hoće samo bundaš vuče i poteže hlapića i sav strepi od uzrujanosti. A onda na jedan put zanjiše se granje i za hlapića i gite pukne nekoliko suhih šiba, a hlapić i gita opaze u mraku kako je pre njih naglo izašao na stazu neki visoki i široki čovjek. Još jedan čas i hlapić i gita čuju kako taj čovjek pali žigicu. Žigica se zapali. Tko je čitao ovu knjigu do ovoga mjesta i tko je zavolio Hlapića, taj bi najbolje učinio da za sada zatvori knjigu i da do sutra ne čita dalje. 12 iznenađenje. Žigica je planula oko onoga se čovjeka zasvijetlilo Hlapić mu pogledao lice. To je bio majstor Mrkonjam. O bože moj, baš majstor mrkonja. U poderanu odijelu i blijed stajo je pred hlapićem i kliknuo svojim dubokim glasom. Uistinu, to si ti, hlapiću. Majstore, kliknuo je samo hlapić i pružio obje ruke prema majstoru ili od straha ili od radosti. A što je onda učinio majstor mrkonja? O, da znate, Majstor mrkonja brzo je pristupio k hlapiću, tigao ga k sebi i rekao, o mali moj hlapiću. A zatim je prvi put u životu majstor mrkonja pogladio hlapića po licu i po glavi. Prava živa istina, majstor mrkonja pogladio je hlapića to mu se Hlapić zaista više čudio nego svim drugim čudesima koja su mu se te noći dogodila ili koja će mu se u cijelom životu dogoditi. Koje je čudo da su sada u tom času i majstor Mrkonja i Hlapić od radosti malo zaplakali. Premda plač inače ne pristaje ni pravom majstoru ni pravom šegratu, jer su oni obojca muževi pa ne smiju plakati. 13. Kako se sve to dogodilo? A onda su u šikari mraku sjeli na isti panj hlapić majstor Mrkonja i Gita. Oni su tako zadivljeni bili nad svim što se dogodilo, da nijesu još pravo znali što da sada učine, ni što da najprije govore. Činilo im se da će i sam mjesec koji je baš izlazio opet iza oblaka začuditi kad vidi, tko sada sjedi na tom panju. Samo bundaš nije se čudio. On se pred njim nogama podigao na hlapićeva koljena i gledao je sad hlapića, sad majstora mrkonjom. Bundaš je naime bio uvjeren da su se hlapići majstor mrkonja ovdje sastali, da kroje čizme i cipele sve je čekao kad će majstor izvaditi škare i donijeti kožu psi ne mogu nikada ništa nova pomisliti, nego misle samo ono što je već više puta bilo. Međutim je majstor Mrkonja počeo da pripovjeda kako je on ovamo dospio, a hlapić je sada doznao toliko toga da mu se još osam dana iza toga pušila njegova mala šegrtska glava. A da ne bi i onima koji čitaju ovu knjigu bilo isto tako, Pripovijet ćemo ukratko što se dogodilo s majstorom Mrkonjom. Majstora Mrkonju orobili su u šumi Zlikovci kad se prije dva dana vozio s robom na sajam. On je bio onaj orobljeni trgovac o kojem je pripovijedala prosjakinja Jana. To se dogodilo ovako majstor mrkonja vozio se u ranu zoru kroz šumu na sajam i bio je sam na kolima jer je onaj kočijaš, čijaš čiji su bili konji otišao naprijed s drugim kolima kad je došao majstor mrkonja s kolima na ono mjesto gdje je šuma najguša, skočila su i zasjedi dva čovjeka na njega bacili su ga s kola svezali su ga i odveli duboko u šumom Tamo su ga privezali za jedno drvo i ostavili bez hrane i pića, pa otišli. Cijela dva dana bio je majstor Mrkonja tako svezan za drvo i već je mislio da mu nema spasa, pa je preporučio svoju dušu Bogu. Promislio je na sve dobro i sve zlo, što ga je u svom životu počinio. Sjetio se i hlapića, te poželio da ga barem još jedan put u životu vidim. Kad je čovjek dva dana bez jela i pića svezan za drvo, onda ima vremena da se na sve sjeti i onda posve drugčije misli o svom šegratu nego kad u radionici viče na njega. Majstor Mrkon je mrkonje dakle već spustio glavu i nije se ničemu nadao, nego je mislio da nikad neće živ biti odvezan od toga drveta. Tako je on barem pripovijedao sada hlapiću. Ove noći, pripovijedaju on dalje, vidio sam na jedan put kako po mjesečini ide k meni jedan od one dvojice ljudi koji su me robili. Ja sam mislio da je došao moj svršetak, no kad je taj čovjek došao blizu, pristupio je k meni i počeo razvezivati konopac kojim sam bio svezan. Kad me odvezao rekao je, ide sada s milim bogom i žuri se da utečeš iz ove šume. A na to je izvadio još iz džepa svezani rubac. U rubcu je bio umotan srebrni novac. On izvadi novac, pruži mi ga i reče blagim glasom. Uzmi taj novac. Od kad sam dobio taj novac, okrenulo se moje srce ozla nad dobrom. Možda i tebi donese sreću. A ja idem u svijet da okajem svoje grijehe. Kad je majstor mrkunja to pripovjedao, usklikne Hlapić. O, to je bio Grga, to je srebrni novac koji sam mu ja donio od njegove majke. O, nije badava plakala njegova stara majka nad onim srebrnjakom. Zaista nije badava plakala, jer to je sada čudotvorni srebrnjak, odgovori majstor Mrkonja. Možda je majstor Mrkonja zato tako dobar sa mnom, jer je u njega taj čudni novac. Dosjeti se Hlapić. Hlapić je bilo vrlo milo kad se tomu dosjetio. On je naime već pomislio da je majstor samo zato tako dobar, jer je bio dva dana bez jela i pila. Zatim majstor mrkonja dovrši svoje pripovijedanje i reče. I tako sam ja rade sajma skoro unesrećeni po drugi put. A kad vas je sajam u nesreću prvi put? upita Hlapić ću ti kod kuće pripovijedati. Ti ćeš se najme sad k meni vratiti, mali hlapiću, i bit će ti dobro, ne boj se. Sad ne mogu pripovijedati, mori me glad jer sam pojeo samo komadić suhoga kruha kojim je u džepu ostao. Žeć sam jedva utišao na potokum. U to je oblak prošao i bila je opet jasna mjesečina. Majstor Mrkonja pogleda Gitu koja je još uvijek sjedjela tiha i mirna kao mala i lijepa, a uplašena ptičica. A tko je ovo? upita majstor Mrkonja. Ovo je sirota bez oca i majke kao i ja, mi putujemo zajedno, odvrati hlapić. Poveš ćemo onda i nju u kući, odvrati majstor i hlapiću se učini da je majstor tužno uzdahnuo. Ali onda klikne hlapić Giti. O, koliko sam sada vremena izgubio. Eno mjesec je jasan, žurimo se do Markove kuće. Hajdemo zajedno, reče majstor Mrkonja. I meni nije ova šuma draga. ćeš mi putem, kud se tako žuriš. Četrnaest. Kod Markove kuće. Naskoro su izašli iz šikarem. Majstor mrkonja vodio je hlapića za jednu ruku, a Gitu za drugu. Takako da je tako bilo vrlo lijepo putovati preko livada po mjesečinim. Hlapić je pripovjedao majstoru crnom čovjeku i o Markovoj krave. Zatim su izašli na cestu i vidjela se već u blizine Markova kućica. Naskoro stigoše do njej. Oko kuće bilo je sve mirno i vidjelo se da se nije još nikakvo zlo dogodilo. Iz štale je čulo se zvoncem. To je bila na lijepa šarena krava što je unutra griskala sijeno i svojom klepkom ispod vrata. O, kako je sada bio srećan hlapić kad je vidio da je za vremena došao, jer crni čovjek nije još odveo kravu. Bilo je to pred zorom. U kući je bilo sve tihom. Marko i njegova majka još su spavali. U to hlapić pokuca na vrata, a Markova majka izađe da vidi tko je. Sad joj hlapić pripovijedi zašto je došao i reče joj neka čuva svoju kravu. Kad je Markova mati čula u čemu se radi, tigla je ona tri puta ruke k nebu i zahvalila Bogu što joj je poslao hlapićam taj joj ovaj je crni čovjek odveo kravu, ostala bi onaj Marko sam iz deset gusaka. A s deset gusaka ne može živjeti mati s djetetom. Po sto puta hvala ti, djete moje, rekla je ona i zagrlila hlapićom. Na to se hlapić oprosti s njom i pođe dalje s majstrom Mrkonjom i Gitom, koji su ga na cesti čekali. Markova se mati odmah obukla u svoje najbolje haljine i otišla je u općinu po stražara. Od to doba čuvala su svaku noć dva općinska stražara njenu malu kućicu. Općinski su stražari vrlo hrabri, oni čuju i vide vrlo daleko i gdje oni stražare, tu se ne može nikomu ništa dogoditi. No, crni čovjek nije došao ni te, ni druge, ni treće noći nije došao nikada. Tako da su stražari popušili već svaki 30 lula, svaku noć po tri lule, a onda više nijesu ni dolazili. Ljudi su nakon nekoliko dana našli jednoga mrtvog čovjeka koji je pao valjda u noći tamo s one otkopane stjene koju je košarač pokazao Giti Hlapiću na mjesečinim. Taj mrtvi čovjek bio je umotan u crnu kabanicu. Bio je to crni čovjek koji je tako svršio svoj opaki život. Kad je oblak pokrio mjesec, prolazio je on valjda uz onu stijenu, pa je pao i ubio se. Tako je ona isti oblak nad kojim su šikari toliko uzdesali hlapiće Gita donio spas njima i Markovoj majici a i majstorom mrkonjem. Da nije bilo toga oblaka, bog zna ne bili ih crni čovjek one noći sve bio zatukao. Zato treba uvijek malo pričekati prije nego li se počne uzdisati. Tako su dakle sada svršene sve pogibli i sve zlo na hlapiće u putovanju što dalje dolazi, to je samo tako velika radost i sreća da joj se sigurno Hlapić nije nadao kad se prije osam dana onako sam rastužen pripravljao u noći i mraku da pobjegne od majstora Mrkonje. Ivana Brlić-Mažuranić Čutnova te zgode Šegrta Hlapića Zaglavak i svršetak Jedan sreća i radost. Ne bi bilo vrijedno pripovijedati kako su majstor Mrkonja Hlapić, Gita i Bundaš doputovali do grada i do kuće majstorove. To pače ni samoga Hlapića nije više zanimalo. Srećni ljudi naime putuju, a da i ne znaju da putuju. Hlapić je putem nabrao lijepu kitu poljskoga cvijeća, crvenoga maka i bijelih katarinčica i to je bilo sve što se dogodilo. Tako su oni došli u grad pred majstorovu kuću, a onda u dvorište. O, kako je uskliknula majstorica kad je iznenada vidjela i majstora mrkonju i hlapića i bundaša. Ona je sirota mislila da ni jednoga od njih više nikada neće vidjeti. Dočula je da su majstora mrkonju robili i odveli u šumu zlikovci, pa je mislila da je mrtav zato je imala veliki crni rubac na glavi i bila je sva zaplakana a sad su joj se svi vratili i doveli joj jednu malu krasnu djevojčicu koju je majstorica gledala tako milim pogledom da je giti u srcu bilo sve ljepše i ljepše kao da je velika sreća čekam onda su svi unišli u radionicu i neka budu sada malo same da se od srca mogu pozdraviti, zagrliti i okrijepiti od gladi i puta. 2. Marica Malo posli sjedjeli su u sobi za stolom majstor Mrkonja, majstorica Hlapić i Gita. Pošto su se okrijepili odmorili, sjedjeli su sve mirna i blažena licam. Samo majstorica je još uvijek tužnim i milim pogledom promatrala gitum. Napokon reče majstorica majstoru, tako velika kao Gita bila bi sada naša Marica. Na to uzdahnuše i majstori majstorica, a majstor reče hlapiću, obećao sam ti da ću pripovijedati kakva nas je nesreća zatekla jednoć na sajmu. Slušaj što je bilo. Prije osam godina stanovali smo u drugom gradu. Imali smo malu lijepu kćerku koja se zvala Marica. Bile su joj tri godine, a bila je sve naše veseljem. Jednoga dana bio je u onom gradu sajam. Ja sam otišao s mojom robom na sajam i poveo sam moju malu Maricu. Dok sam ja prodavao robu, izgubilo se najdampu djete među ljudima na sajmu tražili smo i tražili, ali tjeteta je nestalo. Tražili smo je onaj cijeli dan, a zatim osam dana i mjesec dana i godinu dana. Ali nikada više ne nađo smo naše male marice. Bilo je na onom sajmu svakojakog svijeta. Bog zna koji su opaki ljudi odveli naše dijete i Bog zna koliko je pretrpila ona, a i mi jer što god roditelji misli da dijete trpi, to i oni sami osjećaju. Napokon smo odselili iz onoga grada da ne vidimo više ono mjesto na kojem nas je takva nesreća zatekla. I od ono doba moj mali hlapiću otvrdnulo je moje srce i ti si mnogo za to pretrpio, ali sad će biti bolje jer da nije bilo tvoje dobrote, nikada se ne bi Grga popravio ni meni pomogao da utečem. Kad je majstor mrkonja počeo hvaliti hlapića, bilo je to hlapiću tako neobično, da nije znao kud bi pogledao. Počeo se od neprilike grepsti za uhom, a onda se sagnuo i počeo brisati čizmice svojim crvenim rukavom. Napokon upita hlapiću neprilici a sada da kako ne biste više mogli ni naći ni prepoznati vaše male marce. Nećemo je nikada naći, uzdahne majstorica i obriše suzu s lica, ali prepoznati bismo je uvijek mogli. Kako biste je prepoznali kad je bila ona tako malena? Upita sada Gita, koja sama umalo da nije počela plakati nad žalošću dobre majstorice. Prepoznali bismo je, Odvrati majstorica jer kad je bila Marica sasvim malena uhvatila je nož te sebi porezala palac od onoga doba imala je na palcu brazgotinu koja izgleda kao krst O bože bože je li tko vidio kako se grle majka i dijete kad se nađu nakon mnogo godina Da kako da je Gita bila ona mala Marica i nosila je brazgotinu na palcu o majko, moja majko, dobra majko, mila moja, ja sam tvoja Marica. Kliknula je Gita i potrčala u naručaj majstorici. Marice moja, srce moje, zajeca od sreće majstorica i privine svoje dijete. Dva puta i tri puta i deset puta grlele se one. U sobi se nije čulo ništa drugo nego radosno jecanjem. Majstor mrkonja pristupio je Giti, položio je ruku na njenu lijepu glavicu i nije znao od sreće ni riječi da progovori. Činilo se kao da je cijela njihova sobica rasvijetljena zlatnim svjetlom same sreće. A malom, dobrom hlapiću činilo se kao da u crkvi. On je stajao posve miran, oborio je oči i sklopio ruke jer mu je samo tako došlo. Dugo su oni sjedjeli iza toga, dugo su razgovarali, a Gita je skrila majčina prešla na kojena očeva i sve ljepša im se činila Gita i sve bolji činili se Giti njezini roditelji. Roditelji su je kako sada zvali Maricom, ali mi ćemo je do kraja ove knjige zvati Gitom, jer se teško naučiti novom imenom. I hlapić je rekao, ja ću te i dalje zvati Gita, kad kažem gita, čini mi se da vidim pred sobom sve one zgode koje smo zajedno doživjeli. A kad kažem Marica, ne čini mi se ništa. Kao da nije sam ništa ni rekao. Dosta je bilo zgoda, mali moj hlapiću, reče majstor. Nikada nećemo doznati tko je našu Maricu na onom sajmu odveo i tko ju je predao gospodaru cirkusa. No, moglo bi biti da je to bio najcrni čovjek koji je mene orobio i koji je, kako pripovjedaš, doveo kradenog vranca u cirkus. A da nije bilo tebe, moj hlapiću, nikada se ne bi Marica vratila k nama. N Nemojte me hvaliti, reče hlapić. Da vi nijeste bili tako oštri sa mnom, nikad ja ne bi pobjegao od vas, niti bih našao gitu. Možda je to vaša zasluga, to se nikada ne zna. Hlapić je imao pravo kad je tako govorio. Kad čovjek čovjeka hvali, nikada se ne zna je li pogodio. Zato je najpametnije da obojica Bogu zahvale. To oni učiniše. Drugog dana ujutru kupiše majstor i majstorica najprije nova odjela Hlapiću i Gitim, a zatim se opremiše svi lijepo i odoše u crkvu. Kad su stupili u crkvu, sinulo je upravo na sve crkvene prozore veselo sunce i tako su oni vidjeli da su sada pogodili i da se sam Bog raduje sreći koju im je udjelio. 3. Hlapićeva baština Kad su se vratili iz crkve, reče Hlapić, ja imam još posla na polju, molim vas majstore da mi dopustite da odem na pol sata. Majstor mu to dopusti, jer je sada bilo sve drugčije nego onda kad je hlapić u zelenim hlačama kreketao. Hlapić zatim uzme onu kitu crvenoga maka i bijelih hatarinčica i reče, to sam nekomu obećao. Sada može svatko vidjeti kako je mudar i pošten bio hlapić. Kroz sve one mnoge pogibelji i neprilike na svom putu, nije on zaboravio da je obećao donijeti cvijeće onoj služavki, bude li starcu mljekaru pomogla da ne mora sam nositi mlijeko za stubem. Hlapić je dakle sada išao kroz grad i nosio je svoju kitu cvijeć onoj služavki. Odmah je našao i prepoznao onu visoku kuću. Popeo se na treći kat i pozvonio na vrata. Sluškinja je otvorila vrata i sva se začudila kad je vidjela onoga šarenog hlapića sada tako lijepo obučena. No, ipak ga je odmah prepoznala jer se ljudi ne poznaju po dijelu nego po očima. Gospojce, donio sam vam obećano cvijeće, reče hlapić i pružuje onu lijepu kitu maka i Katarinčica. O, kako si pošten, mali! reče sluškinja, i kako si srećan, ima za tebe jedno pismo ovdje, da nije si došao s cvijećem, nikad ga ne bi dobio. Hlapić je mnogo toga doživio na svom putu, ali još nikada u svom životu nije dobio pismom. Zato se upravo prenerazio kad je sluškinja unišla u sobu i donijela veliko pismo te ga predala hlapiću i rekla ovo pismo je donio neki dječak, rekao je da je starac mljekar umro od starosti, a ovo je pismo dao napisati prije smrti. Ako Šegrad Hlapić dođe s cvijećem k meni, neka mu predam ovo pismo, rekao je taj dječak. Tako je pripovijedala sluškinja, a Hlapić je stao sav zamišljen i okretao je pismo u ruci nije pravo znao što da učini s pismom, i već je pomislio ne bi li najbolje bilo da ga pokloni sluškinj zajedno s cvijećem. No, to ipak ne bi imalo smisla, pomislio on zatim, jer na pismu je nadpis Šegratu Hlapiću, a to sam samo ja na cijelom svijetu. Na to se Hlapić odluči i brže bolje raskine pismom. To je bilo vrlo mudrom, i tko god se boji kojega pisma, neka isto tako učini, jer je svako pismo još mnogo strašnije dok je zatvoreno i dok se ne zna što je u njemu. No, to je bilo zaista vrlo veselo pismo. U njemu je velikim slovima pisalo ovom. Umro je starac mljekar bez djece, bez rođaka i bez kumova. Na smrtnoj postelji sjetio se šegreta Hlapića i ostavio mu svoja kola i svoga magarca. Ovo se daje na znanje Šegrtu Hlapiću s pozivom da dođe po svoju baštinu u starčev bivši stan kraj gradske Malte. Ozgo i Ozdo na pismu još je nešto bilo napisano slovima i brojevima. To je valjda bio nadpis i potpis ali to nije hlapić ni sada ni poslije pročitao. Kad je on čuo da je baštinio kola i magarca, nije se zaista više brinuo od komu to javljam. Njegovo je srce bilo sada puno zahvalnosti. O, kako je bio dobar taj starac, kako bih mu rado zahvalio, kliknuo je hlapić. Kad bi on barem mogao vidjeti kako ćemo Gita jati, mariti i čuvati njegova magarca, s zbogom, s Bogom, Bogom gospojice, žurim se da javim giti veselu vijest. Hlapić htjede da potrči na stubem. Ali u to je izašla iz sobe stara i otmina gospođa, kod koje je služila ona sluškinja. Gospođa je bila u crnoj svilenoj hajni s bijelom kapicom na glave. Ona je čula od svoje sluškinje kako je dobar i neobičan taj šegrt hlapić. Da kako, da mu je ona sada pondila da će ga primiti za svoga sina i da će ga dati izučiti gospodske škole. Ali hlapić skine kapu, pristupi ko otminoj gospođi pa je poljubi ruku i reče Ja ću ostati postolar jer mi je taj zanat najviše omilio. A zatim reče još hlapić I onako ima više ljudi koji deru cipele nego onakvih koji ih prave. Otmina gospođa se nasmijala i odmah je uvidjela da bi za hlapića zaista šteta bila kad ne bi postao postolar. A hlapić poljubi gospođu još jednom u ruku, a onda potrči sav srećan sa svojim pismom i U Uistinu je hlapić ljubio svoj postolarski zanat, no u ovaj čas je više mislio na svoga magarca kojemu kod otmine gospođe nikako ne bi bilo mjesta. Hlapić je hrlio gradskim ulicama i bio je začas kod kuće. Vozit ćemo cipele na magarcu, vikne on već na vratima majstoru Mrkonji, a onda pokaže svoje pismo i pripovijede svima što se dogodilo. Toga dana poslje podne odoše Gita i Hlapić po magarca i po kolam. Da kako, da bi oni teško našli starčevu kućicu ali u pismu je pisalo da je starac stanovao kod gradske Malte. A Malta je visoka i strši uvis tako da ju je lako naći. Kad je Hlapić pokazao svoje pismo, da im oni ljudi koji su stanovali prije sa starcem Magarca i kolam Zaista bi bilo vrijedno vidjeti kako su se Gita i Hlapić vozili u grad na Hlapićevu magarcu. To je bilo tako lijepo i veselo da je Gita samo žalila što sad nema svoju zlatnu trublju da u nju trubim. Poznalo joj se još uvijek da je odrasla u cirkusom. No, hlapić joj odmah reče da kćeri majstora Mrkunje ne bi pristajalo da kroz grad trubi kad se vozi na magarcu. I tako su oni samo tiho i radosno pjevali cijelim putem i pucali bičem nad mudrim magarcem koji je strigao svojim visokim ušima. No pred kućom majstora Mrkonje nije Hlapić mogao da se od radosti suzdrži, nego je skočio s kola i bacio svoju kapu visokom. Onda je potrčao do kućnih vrata i pružio glavu unutra te viknuo sav glas. Eto magarca! O, što si to rekao? Nasmija se Gita i stade se rugati hlapiću. Da kako, da su svi ljudi znali da hlapić nije mislio na sebe kad je pružio glavu kroz vrata i rekao Eto magarca, ali objesna Gita ipak mu se rugala i oba dvoje se smijalo da ne bi više bilo zabune, odmah okrstiše magarca i to imenom Kokodan. Tamo je stajala jedna žena, pa kad je vidjela kako su se krasno dovezli Gita i Hlapić na magarcu i kako su veseli i srećni, rekla je, Bože moj, kako bi djeci lijepo bilo da uvijek ostanu tako malena. Onda bismo morali cijeli naš život ići u isti razred, reče Hlapić a to ne bi učitelj dopustili pa bi bilo neprilika. Zato je najbolje da se sada naigramo, a poslije ćemo narasti kao i drugi ljudi. Svršetak. Tako je i bilo. Hlapić i Gita narasli su poslije velikim. Hlapić je ostao postolar, a Gita je i zaboravila da je bila nekad u cirkusu. Samo jedanput put dogodilo se nešto što ju je na to sjetilo. Nakon nekoliko godina došao je najme onaj grad neki cirkus i majstor mrkonja pošao je u nedjelju sa svojom obitelju cirkus. Tu je gita na jedan put vidjela kako je u cirkus ušla neka krasna mala djevojčica na bijelom konju To je bio Gitin nekadašnji sokom. Djevojčica je bila isto tako lijepa i malena kao što je nekoć bila gita a Soko je bio isto tako dobar i mio kao prijem. Samo je bio malo posjedio, te je bio još bijelji, jer i konji postaju sjedi, premda nemaju takvih briga kao ljudi. Gita je vidjela i svoju papigu i saznala je da je i njoj i sokolu vrlo dobro kod novoga gospodara. Stari se gospodar naime skoro iza Gitina bijega razbolio, a onda se ispovedio i spokojno umro, što je za takvoga teškog grešnika najbolje. Poslije su gitaj i Hlapić narasli još i veći, a onda su se vjenčali. Kasnije su preuzeli posao od majstora Mrkonje, koji je već bio jako ostario. Gitaj i Hlapić imali su četvero djece i tri šegretam. U nedjelju popodne sakopili su se Šegrti i djeca oko njih i oni su im pripovijedali čudnovate zgode Šegrta Hlapića. A čizmice su stajale i onda i uvijek u malom staklenom ormariću na velikom ormaru i tko god je htio, mogao ih je vidjeti. Ako je komu žao, što je pripovijest već gotova? Neka pogleda još jednom cijelu knjigu i neka pokuša izbrojiti komu je sve pomogao na putu Šegrat Lapić, malen kao lakat, veseo kao ptica, hrabar kao Kraljević Marko, mudar kao knjiga, a dobar kao suncem.